Dobro večer, poštovani gledaoci. Dan za verbalne okršaje, fizičko naguravanje političara, prijetnje disolucijom i istjerivanje međunarodne zajednice prije nego smo i dobili zvanični poziv za uglavnom mora se priznati nezasluženo otvaranje pristupnih pregovora sa Evropskom unijom. Amerika nas upozorava da Dodik provocira rat, dok Dodik u Beču priča o budućnosti Bosne i Hercegovine i, pazite, sada protjerivanju visokog predstavnika iz naše zemlje. Viđenja trojice političara danas u Beču značajno različita. Čuli ste šta je poručio Dodik, Čović o izbornom zakonu i ustavu, a Nikšić o vraćanju naših građana iz Evrope u Bosnu i Hercegovinu i borbi protiv korupcije. U Bosni i Hercegovini se i protivnici Zapada, poput Dodika, hvale uspjehom pregovora sa Evropskom unijom, piše austrijski Der Standard. U ovom haotičnom političkom sistemu i igrokazu pojedinih političara zaboravljamo na ljude, građane Bosne i Hercegovine. Ugledni The New York Times izvještava o Bosni i Hercegovini riječima "Bosna i Hercegovina nestaje. Niko više ne zna koliko ljudi je ostalo." A ovo malo ljudi što je ostalo, ostaci ostataka kako mi to kažemo, ti ljudi gube razum, gube nadu u bolje sutra. Pojedini političari razvlače pamet prijetnjama o disoluciji, komadanjem domovine, rasparčavanjem zemlje. Dva gosta uživo u Bosanskom vjesniku. Ostanite s nama. Diplomatija pregovaranja sa pojedinim tutkunima na bosansko-hercegovačkoj političkoj sceni odavno je propala. Sa njima ne možeš drugačije, osim direktno, jasno, precizno i ponajbolje javno. Američka ambasada u Bosni i Hercegovini već duži vremenski period imenom i prezimenom proziva krivce za stanje u Bosni i Hercegovini. To nam je godinama, decenijama i trebalo. Da se imenuju krivci, da odgovorni odgovaraju. Sada Amerika šalje za većinu građana Bosne i Hercegovine dramatično upozorenje. Svi oni građani Bosne i Hercegovine koji žele mir dobili su uznemirujući sadržaj. Prvo, hvala Americi na tom upozorenju. Drugo, ozbiljno shvatite upozorenja američke ambasade. Riječ je o najozbiljnijim, tajnim, obavještajnim podacima koji su postali javni. Treće, mi godinama upozoravamo imenom i prezimenom na krivca, u ovom slučaju Milorada Dodika, i njegove postupke razgradnje i napada na državu Bosnu i Hercegovinu. Citiramo obavještajne američke podatke. Milorad Dodik preduzima provokativne korake da neutralizira međunarodni nadzor u Bosni i Hercegovini. Milorad Dodik de facto želi osigurati nezavisnost za svoj entitet RS. Milorad Dodik bi mogao navesti ljude na sukobe i pokrenuti rat. Secesija, komadanje države, samostalna RS, miran razlaz. Sve ove prijetnje slušamo svakodnevno. Mnogi kažu situacija je itekako ozbiljna i podsjeća na 90-te. Dodik ima jasan cilj. Sve to potvrđuju i upozorenja od strane ambasade SAD-a koja se oglasila povodom godišnje procjene prijetnji Američke obavještajne zajednice, javnog dokumenta koji svake godine priprema Ured direktora Nacionalne obavještajne službe. Dokument odražava kolektivne uvide obavještajne zajednice SAD-a i usredotočuje se na najdirektnije i najozbiljnije prijetnje Sjedinjenih državama, prvenstveno tokom nadolazećih godina. Jedna kategorija prijetnji su potencijalna unutardržavna previranja. Godišnja procjena prijetnji za Balkan i Bosnu i Hercegovinu bila je jasna i direktna. Vođa bosanskih Srba Milorad Dodik poduzima provokativne korake kako bi neutralizirao međunarodni nadzor u Bosni i osigurao de facto odcijepljenje svog RS-a. Njegov postupak mogao bi potaknuti čelnike bošnjačkog bosansko-muslimanskog stanovništva da osnaže vlastite kapacitete za zaštitu svojih interesa i omoguće dovesti do nasilnih sukoba koji bi mogli nadvladati mirovne snage. Amerikanci rijetko fulaju. Američki obavještajni podaci su uglavnom tačni. Američke prognoze su rijetko pogrešne. Dok Amerikanci upozoravaju na Dodika, Dodik u Beču raspravlja o budućnosti Bosne i Hercegovine i opet prijeti. Ako je suditi prema američkim obavještajnim podacima, Dodik dok priča o budućnosti provocira rat, pa se s pravom pitamo je li budućnost Bosne i Hercegovine rat u Bosni i Hercegovini, rat u Evropi, ne do Bog. Pored Milorada Dodika u Beču su i Dragan Čović i Nermin Nikšić. Tema, kako smo već rekli, budućnost Bosne i Hercegovine. Pa šta kažu oni? Kakva je naša budućnost? Nikšić želi naše ljude iz Evropske unije vratiti u Bosnu i Hercegovinu, a Bosnu i Hercegovinu odvesti u Evropsku uniju i smanjiti korupciju. Idealno. Nije komentarisao Dodikove i Čovićeve želje koje su velika opasnost za Bosnu i Hercegovinu. Dodik ima dvije željice. Odlazak visokog predstavnika iz Bosne i Hercegovine 21. marta na dan otvaranja pregovora, ako uopšte dođe do njih, i odlazak stranih sudija iz Ustavnog suda. Čović želi isto što i Milorad Dodik uz još jednu željicu po mjeri HDZ-a, novi izborni zakon. Čović ističe da je najveće iskušenje za budućnost Bosne i Hercegovine, a o njoj su upravo raspravljali, to da Bošnjaci biraju Hrvatima člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Slušajući svu trojicu, samo je jedno zajedničko. I Nikšić, i Čović, i Dodik smatraju da je odgovor, da će odgovor Evropskog vijeća biti da za Bosnu i Hercegovinu. Sva trojica žele da Bosna i Hercegovina za 7 dana sljedećeg četvrtka otvori pristupne pregovore sa Evropskom unijom. Austrijski list Der Standard primijetio je paradoks vođenja politike u Bosni i Hercegovini. Citiram, u Bosni i Hercegovini se i protivnici Zapada, a prijatelji Kremlja i Putina, hvale uspjehom pregovora sa Evropskom unijom. Ko ovo ne razumije? Ko se pravi lud? Ko pomaže Dodiku i Čoviću da unište budućnost Bosne i Hercegovine, o kojoj su upravo oni danas raspravljali? Zatvaranje OHR-a, odlazak stranih sudija iz Ustavnog suda, odlazak visokog predstavnika u ovom trenutku su ništa drugo nego li zakucavanje posljednjeg eksera u bosansko-hercegovačku evropsku priču, priču o budućnosti Bosne i Hercegovine, priču o državi Bosni i Hercegovini, jedinstvenoj, cjelovitoj. Od završetka rata do danas održano je 15 opštih i lokalnih izbora u Bosni i Hercegovini. Svi su bili nadzirani od strane OSCE i drugih evropskih i drugih posmatrača i za sve je rečeno da su legitimni i pošteni i dati legitimitet putem određenih institucija, čak i međunarodnih. Svo to vrijeme zadržava se koncept nadzirane demokratije u kome stranci igraju važnu ulogu u vođenju Bosne i Hercegovine putem nedorečenih ili nikada datih ovlaštenja bilo kome. Ovaj sadašnji koji se lažno predstavlja kao visoki predstavnik dolazi iz Njemačke. Kada su mu čestitali, kada je pomenuto da će on biti, javno izjavi za medije u Njemačkoj rekao ja to imam ovdje. Kaže nemojte mi čestitati, još ništa nije gotovo, trebam odluku Savjeta bezbednosti. Kad bude donešena odluka Savjeta bezbednosti, onda mi čestitajte. Nakon par sedmica došao je u Bosni i Hercegovini, ušao negdje iz Dubrovnika i na granici rekao ja sam visoki predstavnik. Podržano na strane Amerikanaca, Britanaca i poslušnog Brisela koji je puna usta riječi i borbe za vladavinu prava. A ta vladavina prava podrazumijeva da po aneksu 10 Dejtonskog sporazuma strane potpisnice biraju visokog predstavnika, kao što ste mogli da čujete, kako bi pomogao u provođenju određenih odluka, a potvrđuje ga relevantnom rezolucijom Savjet bezbednosti. Relevantna rezolucija podrazumijeva posebno izdvajanje imena i prezimena i pozdravljanja tako nečega, kao što je urađeno gotovo svim prethodnim slučajima. Međutim, očigledno se njemu žurilo, a žurilo se i Amerikancima, koji arogantno pokušavaju da i dalje stoji iz onoga što je neustavno, antidejtonski, ruši koncept aneksa 10 Dejtonskog sporazuma i dozvoljava njemu osjećaj da se tamo uljuljkao kao neko ko može nešto da uradi. I on je krenuo da radi tako što je, zamislite, donosi odluku o izmjeni zakona. Nema kralja, ni cara, ni suverena, nigde je danas u svijetu koji to može da uradi. Često govore ovi sa zapada, iz Amerike, Britanije, čujemo iz Brisela, iz nekih demokratskih zemalja, Evropske unije, kako su autoritativni režimi postoje u svijetu, a koliko ja znam, a znam, nijedan predsjednik nema ta ovlaštenja, nema nijedan kralj. Bosna i Hercegovina je pod prinudnom upravom tog nelegalnog stranca i trojice sudija Ustavnog suda koji zajedno sa dvojicom Bošnjaka donose odluke mimo Ustava koji nemaju uporište ni Ustav, ni zakonu, ni u Dejtonskom sporazumu. Znači mi smo pod nekom upravom. Kad tu dodate još da samozvano Vijeće za implementaciju mira koji je po Venecijanskoj komisiji neformalni skup zemalja koji se okupila, koji navodno donese neke odluke, onda vam je jasno zašto bi mi u Bosni i Hercegovini trebali svi bez razlike boriti se za ono što je i odražava suverenitet Bosni i Hercegovini. Dakle, Milorad Dodik i Republika Srpska su za ustavnu Bosnu i Hercegovini, Dejtonsku Bosnu i Hercegovini. Mi smo protiv neustavne Bosne i Hercegovine i antidejtonske Bosne i Hercegovine. Pa evo, dakle, imali ste priliku, vidite, ja smatram da je veliko da uopšte dođemo, da razgovaramo, da pokušamo prenijeti malo atmosferu koju imamo mi na našim internim sastancima. Dakle, imali ste priliku da vidite, mi govorimo o temama kojima se ne slažemo bez problema i svako ima svoje argumente, naravno, pokušavajući da nađemo one tačke koje će nas primaknuti i okupiti. Važno da idemo prema istom cilju, smatram da je vrijeme da konačno svima nama u glavi sazrije ono da nema alternative razgovorima, dogovorima, kompromisima. Kompromis podrazumijeva da niko ne dobije 100%, kao da ne izgubi 100%. I u konačnici stoju, drago mi je da je prepoznato i da daje rezultat. Čini mi se kako, to u posljednje vrijeme stalno ponavljam zbog ovih napada koje imamo o izdajnicima, o prodaje nekih interesa, da možemo i da se može plasirati na osnovu svađa, podjela, mi bili prvaci svijeta, bili bi ključna zemlja Evropske unije. Nažalost ili na sreću ne može i zbog toga je važno da pravimo ove iskorake. Iskreno se nadam da ćemo dobiti zeleno svjetlo za otvaranje pregovora, otvoriti pregovore, a onda smatram da bi to trebalo da relaksira ove neke i naše unutrašnje odnose. Primicanje i članstvo Evropske unije bliže i državne granice, a ne entitetske i kantonalne, tako da konačno shvatimo da idemo tamo gdje nam jeste mjesto i civilizacijski, istorijski i po svemu kako god hoćete u Evropsku uniju. Gospodin Nikšić, na ovom putu je svakako važan zakon o sudu BiH. Zašto apelacijono odjeljenje ne može da bude u Banja Luci? Pa evo, dakle, to je jedno od političkih pitanja oko kojih se raspravljamo i oko kojih nismo još uspjeli da postignemo dogovor. Važno je naravno da smo se oko nekih stvari dogovorili. Ono što smo mi, kad govorim, malo prije sam rekao, kompromis podrazumijeva da niko ne dobije 100% i da ne izgubi 100%. Mi smatramo da je kompromis koji smo napravili s time da se ne zove viši sud, nego apelacioni sud i da je sjedište u Istočnom Sarajevu dovoljan da sad treba i neko drugi ne napravi. Pa evo, može u Istočnom Sarajevu. Hvala vam. Evo, možemo... Prije svega, hvala vam na interesu za ono što mi radimo. To nam uveliko može pomoći na ovom našem ambiciji da ubrzamo svoj integracijski kapacitet. Ja sam uvjeren da ćemo idući četvrtak dobiti pozivnicu i otvoriti pregovarački proces sa Evropskom unijom, tako da mi se čini da je ova dijalogoška rasprava danas dala jedan doprinos tom našem razmišljanju u sve različiti ili bogatstvo tih različitih koji mi u Bosni i Hercegovini imamo. Gospodine Čović, ovo zakon o sudu BiH, dalje kamen spoticanja na apelacijono odjeljenje, zašto ne može da bude u Banja Luci? Ne samo zakon o sudu, izborni zakon i zakon o sudu u Bosni i Hercegovini ostali nedorečeni do kraja, nema ni jednog razloga da on bude bilo gdje u Bosni i Hercegovini. Ako smo se već dogovorili da bude u Republici Srpskoj, onda ljudi, predstavnici vlasti u Republici Srpskoj, trebaju definirati gdje je to najpogodnije. Tako da ne vidim s te strane bilo kakvog ograničenja. To je jedno klasično političko pitanje, ne pravno, tako da je... Ja se nadam u konačnici da će biti tako dogovoreno. Kako vi gledate na ove sankcije najbližim saradnicima predsjednika Republike Srpske? Bilo kakve sankcije, bilo kome, nisu ništa dobro donijeli u Bosni i Hercegovini u zadnjih 30 godina. Kako mislite da se rešite visokog predstavnika posle 21. Put u Evropskoj uniji ne ide uz instituciju visokog predstavnika i bilo kako tumačenje, bilo kakvi bonski ovlasti, tako da sam uvjeren da otvaranje pregovaračkog procesa znači u biti u osnovi izmještanje institucije visokog predstavnika iz Bosne i Hercegovine i utjecaja na Ustav i zakone u Bosni i Hercegovini. Hvala vam lijepo. Hvala vam. Naravno, bila je skučena prilika, ali mislim da se moglo da primijete razlike koje su evidentne. Ta je nastojanje da se stalno neki idealizam prosipa kao način koji rješava sve. Ne može više da prolazi, znate. Ovdje je, kao što ste mogli da vidjeti iz pitanja, stereotipi su tipa kakav je Putin, kako on ovako ili onako, umjesto da se postavi pitanje kako rješavati ovaj konflikt i kako doći do toga da svi skupa možemo više da se razvijemo, ne manje da u tom pogledu se razvijamo. Ovo je bila prilika da, kažemo, u jednom ograničenom vremenu kažemo određene stvari i mislim da je i diskusija i sve ono što smo imali pokazalo upravo to. Jeste Bosna pred pričom o datumu, ali ostaje nerješena pitanja, to je međunarodna uprava. Nema primjera da je neko išao po Evropskoj uniji sa međunarodnom upravom. I to pitanje, kada se dobije taj datum, ako se dobije, bit će prvo koji će se morati riješiti. Ili će Evropa mora da prikaže ili kaže da može da se kreće dalje sa tim međunarodnom upravom i da je to neki novi evropski standard, ili će mora da se otkaže ta međunarodna uprava i da ljudi u Bosni i Hercegovini suvereno odlučuju o tom procesu. Dosta smo slušali Evropu da govori o tome kako je evropski put svake zemlje samostalan i nezavisan od bilo kakvih upliva sa strane. A u Bosni i Hercegovini to ne važi. Ili ćemo se ponašati evropski ili se nećemo ponašati evropski. Tako da, dakle, ta neka priča da evo dešava se nešto lijepo, istorijski nije tačno. Znači ništa se desiti neće, jer je očigledno da imamo otvorene probleme koji se uopšte nisu riješili. A ovo je status Bosne i Hercegovine da se ne moramo dobijati zato što je ranije Evropska unija krenula i dala taj status Ukrajini. I sada djeluje malo baš blesovo da ostane Bosna i Hercegovina koja već 20 godina približava se Evropskoj uniji ili čini sve da na tom putu ka Evropskoj uniji, a Ukrajina koja je u ratu, koja nema jedinstven teritorij, znači u Evropsku uniju primaju se ili u procesu pregovaranja, primaju se one zemlje koje imaju stabilne granice i stabilne sisteme vlasti. Ukrajina to nije. Bosna i Hercegovina je nedostižan pozitivan primjer za Ukrajinu što se toga tiče. I zato se on odlučio da nešto nama daju, a ne zato što se kao ovdje odjednom nešto se dešava revolucionarno. Ništa se ne dešava revolucionarno, ali će ovdje se demaskirati mnogi procesi. I to je ono što je važno. Evo, predsjedniče, Američka obavještajna zajednica je objavila svoj izvještaj o mogućim prijetnjama u svijetu. Jedan pasus su osigurali za situaciju na Balkanu, spomenuo si vas, ambasada SAD-a kaže procjena prijetnje bila je jasna, Dodik želi osigurati de facto odcijepljenje Republike Srpske. De facto? Čak su rekli legalno. Ili je to reklo ni lordovi, znate. Znam se kako ti žive ti lordovi, on misle da je to prije 300 godina, pa kad neko zasjeda, neki lordovi zasjedaju u London, čitav svijet se ostali jadnice, robovi i te zemlje koje su on kolonizirali o straha šta će lordovi. Danas je to beznačajno. Šta je važno što lordovi govori? Šta je na kraju važno što kaže Ujedinjeno kraljevstvo po pitanjima da li je Bosna teritorijalno integrisana ili ne, kad kod sebe imaju 2 ili 3 separatistička pokreta. Bavite se svojim pitanjem, kome vi prospate više priču o tom. Dakle, što se tiče ovoga, oni to djeluju na isti način. Znači, te sve pisanije po Americi kreira američka ambasada u Sarajevu, naravno. I to ne bi bilo da nije odatle. Tamo imate jednog patološkog tipa ambasadora američkog Murphyja koji se bavi tim predano, pokušava da što više natrpa smeća na Republici Srpskoj putem raznih neistine i laži koji su svojstvene takvim patološkim tipom kakav je on. Dakle, ali dobro, negdje će otići brzo, pa ćemo vidjeti ako neka nova struktura američka pruži priliku da mi razgovaramo na racionalan način i da se uvaži interes koji tamo postoji i da se poštuje slovo, da i to nam mi ćemo razgovarati. Ako ne, držat ćemo ovo. Mi nismo spremni da, zato da bi američki ambasador, kako zgod on zvao u Sarajevu, bude sretan da mi izgubimo Republiku Srpsku. To politiku neće gledati. Mogu da budu 100 puta Amerika. a ne samo ova koja jeste. Pomenuli ste danas i sankcije na panelu koje su izrečene i vašim saradnicima. Kako ih komentarišete? Dakle, opet je to pisanija ovog patološkog tipa koji se zove Murphy, ambasador u Sarajevu. Dobro, on sad, evo, rekao sam već, ne mogu ponoviti. Znači, svaki dan pokušava da natrpa neko smeće. Znate, razlog za sankcije je Srebrenice Golić, što je prisustvovalo sastanku na kojoj je donešena odluka da se napravi neka kulturno-zabavni program. Povodom dana Republike, da, jeste očigledno, ali šta sad, šta je da komentarišem? A gdje ste, je li to ta imperija, to je ta moć? Šta je poruka? Da ne smijemo da sastajamo i ne smijemo da proslavljamo praznike. Dakle, zato što se on odluči jednog dana da mi ne treba da slavimo te praznike. Dakle, znam, naravno, ti sve moji dobri saradnici. Žao mi je zato što će morati individualno da prolaze kroz teške izazove. Amerikanci su poklopili sve sisteme, pokušavaju da utiču na druge države, utiču na banke, zatvaraju račune ljudima koji oni... I tu je njihova moć. To sankcionisanje zato što sve banke se boje američke sankcija i pokušavaju da sad zagorčaju život svima nama. Pa mi sad ne možemo da primamo plate preko banaka i neke druge stvari. Ali ima blagajna, bolano, preduzeće u javnim institucijama, odeš na blagajnu i uzmeš platu. Ja mislim da ovo sve jedna degeneracija o kojoj se želi taj globalistički, da se nametne model. Imate sada masove mlade djece koja ne znaju raspolagati novcem, koja već sada u svojim odmah ranim godinama imaju neke tekuće račune ili kartice kojima je plaćaju. Gubi se mogućnost da sabiraju, oduzmeju koliko imaju novca u džepu i tako dalje i zašto mogu da troše, da racionalizuju tako nešto, nego uzmu onu karticu pa ili neko drugi ume njih nešto plaća. Dakle, ne znam, dokle će on ići? Pa iće dotle dok i ove strukture, ovi nakaradni demokrata u Americi, to ja vjerujem da će doći do promjene. Ako ne dođe do promjene i ako kojim slučajem u koji više niko ne vjeruje ostane ova demokratska administracija, ja nastavi dalje da vode Ameriku, naša politika se neće promijeniti. Naša politika, Republika Srpska, mora biti vidljiva u svim procesima i u evropskom procesu. Ako nije vidljiva, ne zanima nas evropski put. Ako je vidljiva, ok. Ako je vidljiva, to znači da imamo ustavno pravo da se ponašamo onako kako je tamo napisano. Mi smo zato da se poštuje Ustav, ali jednako tako želimo da i drugi poštuju Ustav koji dođu u Bosnu i Hercegovinu, a ovi američki ambasador i njegova ta klika, a ovo je masovno krše lokalne propise. Da ne pričam da je to protivno konvencije o Bečkoj konvenciji o diplomatskim odnosima, da ne pričam o svemu da je protivno Ustavu, Dejtonskom sporazumu, protiv njihovim politikama, protiv povelje Ujedinjenih nacija gdje se kaže da ne smije nijedna zemlja članicu Ujedinjenih nacija, a to je Bosna i Hercegovina, staviti u poziciju starateljstva kako je Amerika stavlja Bosnu i Hercegovinu. Sve su promašili, sve su degradirali što god mogu. Čuli ste Dodika i Čovića šta kažu o sankcijama. Ljepota je u očima posmatrača, ali Dejtonski sporazum nije. Ne može ga se parcijalno posmatrati i tumačiti, a posebno ne pozivati na pojedine odredbe, pokušavajući opravdati separatistički koncept. Upravo na ovaj način stižu reakcije iz RS-a na nove američke sankcije zvaničnicima RS-a zbog aktivnosti koje narušavaju Dejton, organizacija i proslava 9. januara. Poštovani gledalci, previše je vijesti, brzo zaboravljamo, pa da vas podsjetim. Prošli četvrtak smo u Bosanskom vjesniku emitovali upozorenje. I tako smo ga i najavili. Upozorenje Anje Moris, vršiteljice dužnosti pomoćnika sekretara za financije Sjedinjenih Američkih Država, koja je i najavila ove nove sankcije. No prvo ih je najavio, i to ste možda zaboravili, američki ambasador Michael Murphy u centralnom dnevniku sa Senadom Hadžifejzovićem na početku sezone. E, ako ste zaboravili to gostovanje, sad ćemo vas podsjetiti. Nove sankcije za Miloradu Dodiku bliske ljude. Davno je to američki ambasador Murphy najavio u programu naše televizije. I think we've been pretty clear in our public statements about those actors like Mr. Dodik who is engaged in actions that are anti-Dayton and designed to undermine the state. And we have said clearly we're going to hold those people accountable. So they decided to play a game in Parliament in the RSNA in June. What did the United States do? We sanctioned 4 individuals who decided to play games, right? And if they continue, we'll do it again. We've been quite clear about this. We do it at a time of our choosing, when we feel it's appropriate, but we haven't been bashful in the last 18 months of using that tool. Srebrenka Golić, Branislav Okuka i Jelena Pajić-Baštinac našli su se na američkoj crnoj listi i to zbog pomaganja Miloradu Dodiku u podrivanju Dejtonskog mirovnog sporazuma i ovlasti Ustavnog suda Bosne i Hercegovine kao i visokog predstavnika. Branislav Okuka označen je da je bio uključen u planiranje i realizaciju obilježavanja Dana RS-a. Okuka je izvorno pripadao neformalnoj grupi utjecajnih Dodikovih savjetnika koji su gajili simpatije prema srpskom nacionalizmu i Rusiji, koji su podržavali neovisnost RS-a i fokusirali se na pripremu planova za prenos nadležnosti sa državnog nivoa Bosne i Hercegovine na institucije RS-a. Dodik i Okuka su zajedno planirali strategije jednodnevnog povlačenja zvaničnika iz reda bosanskih Srba iz svih državnih institucija Bosne i Hercegovine. Okuka i grupa Dodikovih saveznika također su planirali otpor svakom pokušaju vlasti Bosne i Hercegovine da uhapse Dodika u slučaju osuđujuće presude. Uz to, Okuka je bio glavni organizator protesta pod nazivom Granica postoji i autor je spiskova zvaničnika iz reda bosanskih Srba koji su stekli ličnu korist zahvaljujući povezanosti sa Dodikovom strankom kako bi učestvovali na narednim protestima. Jelena Pajić-Baštinac je generalni sekretar predsjednika RS-a. Zajedno sa Okukom bila je članica organizacionog odbora za obilježavanje Dana RS-a koji je bio duboko uključen u planiranje i realizaciju manifestacija tim povodom. Baštinac je također bila odgovorna za povećanje prisustva ljudi na proslavama 9. januara. Kao učesnica u tim aktivnostima, Baštinac je aktivno promovisala masovno prisustvo na manifestacijama obilježavanja Dana RS-a i javno je odbacila upozorenja i odluke visokog predstavnika u vezi sa tim da proslave Dana RS-a jesu rizične za Dejtonski mirovni sporazum. Srebrenka Golić, predsjedavajuća je Vijeća naroda RS-a i dugogodišnja članica SNSD-a. Golić se 27. novembra 2023. sastala sa ostalima, uključujući Okuku i Baštinac, radi osnivanja organizacionog odbora za obilježavanje Dana RS-a, čiji je član također bila, i radi usvajanja plana događaja za proslavu 9. januara. Potom je Golić aktivno učestvovala u proslavama Dana RS-a u službenom svojstvu. Sva njihova imovina ili eventualno pravo na imovinu u SAD-u je blokirana, a svim američkim državljanima zabranjene su imovinske transakcije sankcionisanih lica ili transakcije pravima na imovinu sankcionisanih lica koja su uvrštena na crnu listu. Također, zabranjuje se i finansijskim institucijama i drugim licima da se uključuju u aktivnosti ili transakcije sa licima koja su sankcionisana. Nakon objavljenih sankcija oglasio se i portparol State Departmenta i uputio jasnu poruku. Osuđujemo nastojanja da se potkopa mir i stabilnost na Zapadnom Balkanu, sankcioniramo 3 osobe koje su omogućile neustavno obilježavanje Dana RS-a, nastojanje predsjednika RS-a Dodika da potkopa ustavni poredak Bosne i Hercegovine. Ipak, za već sankcionisanu Željku Cvijanović, ni ove sankcije nemaju vrijednost. Ni ove ni prethodne, kao ni bilo koje sankcije i crne liste, ma čije da su, neće pokolebati našu volju da istrajemo na odbrani Dejtonskog sporazuma, ustavne pozicije i nadležnosti RS-a. Oštru reakciju imao je i premijer manjeg BiH entiteta Radovan Višković. Današnje sankcije nisu ništa drugo, već još jedan od udara u nizu na RS. One predstavljaju odraz želje da se RS oslabi, a pojedinci na koje se sankcije odnose uplaše. Sve ovo posljedica je Bajdenovog koda, izričite izvršne naredbe američkog predsjednika koja se primjenjuje za one koji prijete miru, sigurnosti ili teritorijalnom integritetu bilo kog područja na Zapadnom Balkanu. Prije gostovanja uživo, 2 kratka face-to-face-a. Okršaj između kolegica iz trojke. Sabina Ćudić oplela po Benjamini Karić. Optužila je da flertuje sa ultradesnicom. Karić je odmah reagovala i prozvala Sabinu da je upravo ona glasala za to da Nenad Nešić, koji prijeti disolucijom, bude imenovan za državnog ministra sigurnosti. Upravo taj Nešić sanja snove o cijepanju Bosne i Hercegovine i podjelu na 3 državice, a federalni ministar unutrašnjih poslova Ramo Isak mu odgovara, poručuje: Nenade, ti si Bosanac i Hercegovac. Javno te pozivam, hajde, kreni u disoluciju ako smiješ. Prvi face-to-face, zastupnica u parlamentu Bosne i Hercegovine Sabina Ćudić i gradonačelnica Sarajeva Benjamina Karić. Prije svega podržavam što je žena, što je energična, jako puno radi, ali neke od odluka, posebno flert sa ultradesnicom, nije nešto što je meni blisko i posebno kada se upušta u napadanje istaknutih ljudi. Kada date sebi za pravo da je jedna Jasmila Žbanić loša osoba, žena koja je Srebrenicu stavila na kulturnu mapu svijeta, i kažete da nije dovoljno uradila ili nije dovoljno dobra, tu su opasne, ja bih rekla, niske političke strasti. U danu kada ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Nenad Nešić najavljuje disoluciju Bosne i Hercegovine, Sabina Ćudić me optužuje da sarađujem sa ultradesničarima. Nije gradonačelnica glasala da Nenad Nešić postane ministar sigurnosti. Glasala je Sabina Ćudić. Drugi face to face, dva ministra, državni ministar sigurnosti Nenad Nešić i federalni ministar unutrašnjih poslova Ramo Isak. Ja mislim da je vrijeme da Christian Schmidt ide kući. Nema on šta ovdje da traži. On je funkciju delegitimizovao, srozao, iako ga pola države nikad nije priznalo. On treba da ide kući i bavi se Bavarskom. Ako nametne, mislim da bi se pokazalo da je Bosna i Hercegovina nemoguća država i da treba ići u mirnu disoluciju. Ja sam uvjeren da se mirna disolucija može provesti. Kad smo podijelili bivšu Jugoslaviju, što ne bi Bosnu i Hercegovinu. Nenade, ti si Bosanac i Hercegovac, etnički pripadnik srpskog naroda. Tvoj glavni grad je Sarajevo, a na ličnoj karti u rubrici Državljanstvo piše ti bosansko-hercegovačko. To su fakti. Ako ti se ne sviđaju, spakuj kofere i odlazi. Javno te pozivam. Hajde kreni u disoluciju ako smiješ ili nas sve poštedi gluposti kojima svakodnevno zagađuješ javni prostor. Tvoje izjave o disoluciji samo govore kako je tvoj način razmišljanja u potpunoj disoluciji sa zdravim razumom. Gost uživo u Bosanskom vjesniku Predrag Peđa Kojović, zastupnik u Zastupničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine, državni parlament, naša stranka i član zajedničke komisije za evropske integracije. Gospodine Kojoviću, dobrovečer, hvala što govorite za FACE. Dobrovečer i hvala na poziv. Mnogo danas nekih tema, pitanja otvoreno, ali hajde da krenemo s onim, rekao sam da me to najviše zanima nekako, vaš stav. Puno je čestitki koje već pristižu na taj pozitivan signal Evropske komisije za Evropsko vijeće da Bosna i Hercegovina treba otvoriti pristupne pregovore. Hoće li idući četvrtak, 21. mart, biti zaista dan D? Hoće li Bosna i Hercegovina dobiti zeleno svjetlo za otvaranje pregovora? Ja vjerujem da hoće, ali bih volio da većina ljudi koji su na državnim funkcijama imaju ovu dozu zdravog skepticizma koju ste vi izrazili u svom pitanju, u smislu ovo nije gotova stvar. Dobili smo jedno zeleno svjetlo, dobili smo drugo zeleno svjetlo na koleđu, sastanku komesara. Sada ima treća stepenica. Živimo u svijetu kome se svašta može dogoditi, ali ja zaista iz razgovora sa tim ljudima koji treba, između ostalog da odluče o tome, sam uvjeren i vjerujem da ćemo zaista dobiti, da je to jedan predivan i historijski dan za Bosnu i Hercegovinu. Ima li iko da se lomi, da se koleba, odnosno ko bi nam mogao možda biti najveća ta stepenica da je protiv otvaranja pregovora? Pa, mislim, morate shvatiti i lidere evropskih zemalja koji svojim glasačima moraju da objasne zašto su donijeli odluku o otvaranju pregovora sa Bosnom i Hercegovinom. Njihovi glasači to odmah vide kao otvaranje granica i ekonomskih i svakih drugih sa Bosnom i Hercegovinom. I, pazite, konkurencija za radna mjesta, konkurencija za projekte, sve se to, kako rekao, otvara. I sigurno je da postoje ljudi koji možda imaju i neke, da kažem, druge predrasude prema nama i možda ne žele da nas vide u Evropi. Ali najveća većina s kojom sam ja razgovarao su samo isključivo bili zainteresovani da vide da li smo mi funkcionalna država, da li smo u stanju da dogovorom isporučimo neke stvari koje se zahtijevaju standarde. I mislim da smo mi u ovih, to tako je rekla gospođa van der Leyen, u godinu dana smo uspjeli više nego prethodna vlast u 10 godina. I evo, mislim, ja sam sasvim slučajno pripremajući se za vašu emisiju također vidio da smo mi, ako se dogodi to zaista 21. ćemo biti zemlja u regionu koja je najkraće vrijeme provela u statusu kandidata bez otvorenih pregovora. Mislim da su... Taj podatak nisam znao. Sjeverna Makedonija, mislim da je Albanija, mislim da smo par dana bolji od svih njih. Moramo biti, kako bih rekao, sretni da je Bosna i Hercegovina postigla nešto. Imam osjećaj ponekad, kako se dogodilo, ova vijest i na neki način svi reaguju, da smo zaboravili da se radujemo, da smo toliko živimo u neuspjehu da smo zaboravili da prepoznajemo uspjeh. Ovo je uspjeh Bosne i Hercegovine. Uprkos, evo sad sam sa vama imao priliku da malo slušam i neke izjave iz Beča, predsjednika Dodika, Čovića i Nikšića. Nije muzika za moje uši, volio bi da se takve stvari više ne govore, da se ne priča o tim idejama, da se one ne oživljavaju, nego da se okrenemo Bosni i Hercegovini, da je damo ovu šansu za koju smo se izborili. Ali ovaj pristup koji smo prihvatili na početku jeste da strpljivo, dok drugi skupljaju lajkove na TikTok videima, mi radimo, pričamo, nudimo 158. verziju zakona, da li je prihvatljiva. Pokušavamo da razumijemo zašto naši politički koalicijani partneri zahtijevaju nešto, zašto im je to toliko važno, da bismo onda mogli da pronađemo neko rješenje koje neće ići na štetu Bosne i Hercegovine, naravno, i onoga u kakvu ja vjerujem Bosnu i Hercegovinu, i onoga što oni traže. Je li nama, gospodine Kojović, Evropska unija dužna? U smislu 90-ih, u smislu što su posmatrali svu tu agresiju, genocid u Bosni i Hercegovini, zašto ovo nije moglo biti nekako neki lakši put, tako da kažem? Nismo se dogovarali oko pitanja, ali jako mi je drago što to pitate. Uvijek sam to mislio da postoji moralna odgovornost Evropske unije, pa i čitavog svijeta, preko Ujedinjenih nacija, pogotovo Sjedinjenih Američkih Država. Jer, i reći vam zašto. Ja sam bio novinar u to vrijeme za jednu agenciju koja se zvala Reuters, koja je svaki dan iz ove zemlje u ratu izbacivala i slala u međunarodne centre medijske slike o tome šta se događa i informacije. To su bile, Reuters je ozbiljna agencija, AP je ozbiljna agencija. Tako i dan danas. Tako i dan danas. Mislim, hoću da kažem, nisu to bile neke lažne vijesti ili tako dalje. I čovjek uvijek misli da se neka tragedija događa nekome zato što ljudi u svijetu nemaju pravu informaciju o tome šta se događa, jer kad bi vidjeli šta se stvarno događa, onda bi uradili nešto. I to je čak jedno vrijeme u životu mom, kad ja sam 20 godina radio kao ratni novinar, bio neki light motiv da je to povod, kako rekao, moj poziv da obavijestim ljude da se događaju, kako rekao, grozne stvari drugim ljudima. Evropa to nije uradila, ali ja znam, kao neko ko je slao te slike i pravio ih, znam da je vidjela šta se događa. I uvijek sam mislio da postoji taj, da tako kažem, jedan moralni dug Evrope, koji sam, mislim, trebao također, isto tako kao vi, mislim, isporučiti 90-ih godina, odmah nakon kraja rata. Mi smo morali ući u neke ozbiljnije procese. Oni su morali ozbiljnije razmatrati ulogu Hrvatske i Srbije u svemu tome i natjerati njih, s obzirom na njihovu želju također da budu članovi Evropske unije, da pomognu Bosni i Hercegovini da se oporavi od agresije koja je na nju izvršena i tako dalje. Ali evo, mislim, kažu, međunarodna politika nema emocije, postoji interes. Ni mi nismo bili, što se kaže, najbolji đaci. Mogli smo i mi bolje i sigurno bi se ovo dogodilo puno ranije, ali nije se dogodilo. I hajte, nemojte sada da više idemo u to. Sad se dogodilo u ovom trenutku. Imamo šansu. Svi znamo da pregovori su proces koji traje, koji može trajati 20 godina, a može trajati 4-5 godina. Hajde da sada počnemo da radimo svi zajedno kao jedna velika radna akcija Bosnu i Hercegovinu u Evropu i da krenemo u pregovore, da to ozbiljno shvatimo i da za 4-5 godina vi i ja pričamo u ovoj emisiji o problemima koje muče i druge građane i građanke evropskih država. O ekonomiji, kako puno radimo, kako nemamo slobodnog vremena, kako nismo zadovoljni platama. Znači, da to postanu, kako rekao, naši životi, a da znamo da naša djeca rastu ovdje, da rastu po istim standardima kako rastu djeca u Poljskoj, Francuskoj, Belgiji i Njemačkoj i tako dalje. I da ima iste šanse. I to je ono što ja želim za ovu zemlju. Da naša djeca imaju istu šansu. Ja se nadam da će ostati ovdje da rade, nadam se da će se mnogi početi vraćati u Bosnu i Hercegovinu, ali najvažnije je da date svojim građanima i građankama šansu, da oni izaberu kakav život žele. Ja mislim da je ovdje najljepši, ali oni neka vide. Ako Bog da, na sve ću to reći. Spomenuli ste da se vrate ljudi, evo to i u Beču. A samo ću vas i tu malo to, znate kako kaže ono, gdje ima hrabrosti i Bog će pomoći. Znači, ako mi budemo radili u ovom pravcu, onda... E, to je upravo moje iduće pitanje. Čuli ste Nikšića, on upravo priča o tome. Hajde da mi vratimo ljude iz Evrope u Bosnu i Hercegovinu, da Bosnu i Hercegovinu odvedemo u Evropsku uniju. E sad ono što sa pravom vjerujem, postoji neki razočarenje možda kod građana Bosne i Hercegovine, nema tog optimizma previše upravo zbog ovih izjava Dragana Čovića i Milorada Dodika. Može li se s njima uopšte, gospodine Kojoviću, pregovarati u tim pregovorima sa Evropskom unijom? Znamo da moramo. To znamo. Vidite, mi smo tako shvatili upravo da moramo i uspjeli smo nešto. Mislim, to je bilo jako mukotrpno i teško, iskreno da vam kažem. I svo vrijeme čovjek u tim pregovorima ima osjećaj da oni nama čine neku političku uslugu usvajajući, kako rekao, evropske zakone. Takav je osjećaj bio. Međutim, moram i to priznati da se na posljednjim sastancima isto atmosfera počela mijenjati. Što meni dopušta da špekulišem o tome da mislim da i gospodin Čović i Dodik počinju da shvataju da ipak s ove druge strane su neki ljudi koji imaju, nije važno da li je bolja, lošija i tako dalje. Znači, mi se ne bavimo ovim. Nešto se promijenilo. Mi imamo određene političke ambicije, mi želimo Evropu, mi smo to jasno rekli i stvarno smo gurali, kako rekao, u tom pravcu. Nas ne zanimaju ove, iskreno da vam kažem, ovo svađanje po medijima, održavanje popularnosti radi izbornih rezultata i tako dalje. Ja, znači, pazite, mi smo, evo ja govorim kao naša stranka, sasvim sigurno, žrtvovali jedan veliki dio svog političkog kapitala i popularnosti i ljudi koji su nas podržavali kada smo ušli u ovu vlast, kada smo sjedili i pregovarali s ovim ljudima i stvari koje se pričaju... Kada ste morali glasati za ljude sa crne liste, upravo zbog tog nekog koalicijalnog dogovora. I ako se sjećate tada tom prilikom, ja sam rekao, postoji proces koji se odvija i na kraju tog procesa ja ću moći procijeniti da li su ove žabe koje smo gutali bile opravdane, da tako kažem, ili je to stvarno bilo besmisleno sve. Činjenica da smo dobili zeleno svjetlo za Evropu pokazuje, ako ništa, da je pristup i politika trojke bila ispravna. I zato se kaže, u godinu dana ste uradili više nego u prethodnih 10. E sad, pazite, mi kad otvorimo pregovore, dinamika tih pregovora se značajno mijenja. Jer za stolom više nismo, kako rekao, samo mi domaći akteri, nego sad imate i tu međunarodne evropske eksperte koji će sjediti s nama i tako dalje. I prvo poglavlje koje se otvara, koje je uobičajeno bilo 23. i 4. poglavlje, koje govori o pravosuđu i vladavini prava, sada će biti prvo u slučaju Bosne i Hercegovine. I nećemo moći napraviti nikakav napredak u drugim poglavljima dok to ne završi. Odlično. Bolje otvaranje. Ja sam, da vam kažem iskreno, ja sam to govorio i Dodiku, predsjedniku Dodiku, da su upravo ovo što je moj drug i suborac Nermin Nikšić rekao, relaksirat će se atmosfera. Naravno da će se relaksirati atmosfera. Sada možemo zaista pričati o svemu. Ja mislim da strane sudije treba da idu. Jel vi mislite tako? Nije pravi moment. Pa, čekajte, vi sada idete na drugo pitanje. Ja mislim da treba da idu. Da li je to sada ili je dan prije nego što Bosna postane punopravni član Evropske unije, treba da razgovaramo. Na kraju krajeva, sasvim je sigurno da strane sudije ne možemo izbaciti dok nemamo kapaciteta da promijenimo Ustav. Jer iako se svi fokusiraju na onu odredbu koja kaže da mi zakonom možemo izmijeniti način izbora stranih sudija, koja se eventualno... Ja razumijem da vi možete donijeti zakon kojim se strane sudije nikako ne biraju. Da bi se i to pod nekom, kako rekao, intelektualnom akrobatikom moglo smatrati zakonom o načinu izbora sudije. Ali vi imate u stavu prije toga, u stavu gdje se definiše sastav Ustavnog suda, gdje kaže da on sadrži trojicu stranih sudija. I vi ne možete izbaciti strane sudije, a da vam ta odredba ostane u Ustavu. Bez izmjene Ustava nema izbacivanja stranih sudija. Pa ne, to apsolutno nema, jer vi ne možete, imate u Ustavu, propisuje, tačno kaže, 2 iz Republike Srpske, tačno je sve numerisano i uključujući 3 strana sudija. I vi možete, Ustav vam dopušta zakon da promijenite način njihovog izbora. Ali ne možete ih izbaciti dok god imate stav koji kaže... Jeste li to rekli Dodiku? Čoviću u pregovore. Razumiju li oni to, mislim? Danas sam razgovarao sa kolegama i sjetim se onog rigoroznog Dodika koji prijeti nema razgovora o evropskom putu dok se ne izbaci strane sudije. Nema razgovora o evropskom putu dok ne ode Christian Schmidt i tako dalje. Popušta. To je očito, to svi vidimo. Ali razumije li on kad vi njemu govorite, evo, javnost rekli da ste vi za odlazak stranih sudija, ali u ovom trenutku sigurno ne, jer bi to samo bilo na štetu Bosne i Hercegovine. Mislim da Dodik sve razumije, ali da mu ne odgovara. Kako bi rekao, njemu nekad pravne činjenice ne odgovaraju u njegovim političkim mišljanjima. Ali pazite, on vam je vrlo osoba koja u različitim raspoloženjima različito se ponaša. Moram priznati da je njegova uloga u, kako rekao, u pregovorima oko ovog posljednjeg zakona o sukobu interesa, da je zaista bio vrlo konstruktivan i da je napravio par velikih političkih odluka koje su omogućile da ovaj zakon bude usvojen, a da ispunjava evropske standarde. To je ono zbog čega ga kritikuje opozicija iz RS-a, da je izbacio entitetsko odlučivanje. I znate šta je apsurdno? Pazite. Zato entitetsko i etničko glasanje u toj komisiji koja će sprovoditi zakon o sprečavanju interesa su bili zahtjevi SNSD-a i HDZ-a na kojima se oni čvrsto insistirali. Ali kad je postalo jasno da Evropska unija neće prepoznati zakon u kome je takva odredba stoji, apsolutno sigurno, ja vam garantujem da ne bi dobili ovo zeleno svjetlo, tako da ispada da opozicija iz RS-a u stvari ne bi podržala ovaj evropski zakon ili bi podržala verziju tog zakona koja nas ne vodi u Evropu. Ja razumijem da oni možda nisu imali, kako rekao, tu informaciju koliko je to krucijalno pitanje, kao još nekoliko tih pitanja u tom zakonu, koliko su bila važna za Evropsku uniju, ali mislim zaista je na neki način apsurdno da oni sada govore da Dodik koji je prihvatio taj zakon i zbog koga smo dobili to zeleno svjetlo, da oni ga u stvari ne prihvatili. Tako da ja ne znam kako, onda istovremeno kažu da su proevropski orijentisana opozicija, tako da nekako treba se odlučiti. Koja je razlika između njih i Dodika? Mora se priznati, gospodine Kojoviću, da je trojka uložila sav svoj politički kapital. Evo, vi ste sami pričali o tome, lokalni izbori su ove godine. Izborna kampanja je sigurno već počela. Kakvi će rezultati biti, sačekat ćemo oktobar, ali postoji zaista velika bojazan da je trojka izgubila mnogo političkih tih poena kod građana upravo zbog tih prešućivanja, popuštanja Dodiku, kako to opozicija voli kazati i sve ostalo. Šta ako se, ne do Bog, ja ću reći, desi da 21. marta u idući četvrtak ne otvorimo pregovore? Nekako je sav taj kapital koji je trojka uložila pada u vodu. To se slažem i to je, da vam kažem, jedan veliki rizik koji smo preuzeli, ali smo smatrali sljedeću stvar. Da ova zemlja nema neku lijepu budućnost u status quo u kome se nalazi već 20 godina i da vrijeme ne radi za nas, da se okolnosti geopolitičke u svijetu i u Americi mogu promijeniti na način koji neće biti dobar za razmišljanje nas koji razmišljamo o Bosni i Hercegovini kao jednoj državi, svim njenim građanima, u kome su te naše etničke različitosti, bogatstvo i tako dalje. Jedna lijeva opcija kojoj ja pripadam. I da će se onda moći neki ljudi upustiti eventualno u neke avanturističke projekte koje smo mi proživjeli 90-ih godina i platili strašnu cijenu, od počinjenih zločina do genocida u Srebrenici. Mislim, generalno, životi milioni ljudi na ovim prostorima su na ovaj ili na onaj način uništeni, osiromašeni, ranjeni i tako dalje. A s druge strane smo imali ovu, kako rekao, evropsku budućnost Bosne i Hercegovine. E sada, mi smo se mogli odlučiti, ja sam se mogao odlučiti, no ja vam vrlo, da vam kažem, komforan stav, ekonomsko-socijalne reforme, svađati se sa ljudima koji ne misle kao mi, kao ja, preko medija, TikTokova, Twittera i tako dalje. Vjerovatno, ne znam, sačuvati svoju izbornu bazu, pojačati svoju izbornu bazu, dobiti više glasova, nešto. I to je jedna vrlo teška odluka koju su donijeli lideri trojke kada smo rekli, ovo upravo što ste vi rekli, Evropska unija je naša posljednja jedina nada, mi trebamo učiniti jedan totalni napor, onu vrstu napora koju pravite kad nemate plan B, kad plan A mora uspjeti i uložiti za budućnost ove zemlje. Ja nikakav problem nemam, ovo vam najiskrenije govorim, da za svaki korak koji Bosna i Hercegovina napravi ka Evropsku uniju, ja podnesem ostavku i da budem isključen iz političkog života, ako će ljudi koji će doći mjesto mene to garantovati i uraditi u vrlo kratkom vremenu. Hoću da kažem, nama je ta evropska budućnost Bosne i Hercegovine iznad naših partijskih i svakih drugih interesa. Iz Beča dolazi... Moram vas malo oko Dodika i Čovića, dolaze njihove nove izjave, kažu otvaranje pregovora sa Evropskom unijom znači zatvaranje OHR-a, malo sam to uprostio, otvaranje i zatvaranje. Dodik i Čović su saglasni u tome šta kaže trojka, šta kažete vi, šta kaže naša stranka. Pa ja mislim da će se sigurno u procesu pregovaranja, mislim prvo ja mislim da su pregovori odlična prilika sa Evropskom unijom, da Čović i Dodik te svoje ideje iznesu pred ljudima koji treba da odluče o našem članstvu. Hoće li im proći? Ja znam da neće. Ali ja znam kako izgleda razgovor sa briselskim, kako rekao, ekspertima i birokratama. Tu, da vam kažem, izgleda potpuno drugačije od naših pregovora, to vam mogu reći sasvim sigurno. I mislim da, znate, mnoge stvari koje kad vi pričate i tako dalje, prije što ih stavite na papir, tek kad ih stavite na papir vidite koliko su one besmislene. I mislim da će se sa puno ovih ideja o kojima se, političkih ideja koje se nabacuju u posljednje vrijeme, da će se to dogoditi. Kada budu stavljeni na papir u konkretan prijedlog i pokazani evropskim ekspertima, mislim da će onima koji to pokazuju biti neprijatno, jer će shvatiti da takva shvatanje jednostavno više ne postoji u Evropi. Pazite, u Evropi živi 550 miliona ljudi. 550 miliona ljudi i sada se nas 3 miliona njima priključujemo. Dakle, ja mislim da mi na njih ne možemo uticati u smislu da oni tražimo od njih da se oni mijenjaju svoje, kako rekao, načine razmišljanja života, nego da ako nam se dopada ono što Evropa nudi, a to je za Bosnu i Hercegovinu mir, stabilnost i ekonomski progres. Ako to hoćemo, onda ćemo morati, kako rekao, prihvatiti standarde koji dolaze s tim. Ja sam to pokušavao zaista često gospodinu Čoviću i Dodiku reći. Pogledajte francuski fudbalski tim, kad ih ono snimaju pred utakmicu. To su Francuzi, legitimni Francuzi, iako im je koža crna, dolaze iz ove zemlje, iz one zemlje. Državljani Francuske, Francuzi. I to je, kako rekao, princip koji ćemo i ovdje morati shvatiti. Ja sam Srbin, vi ste, ne znam, Bošnjak, Hrvat, šta god da ste, ali smo Bosanci i Hercegovci. Iznad svega. Otoci koji su povezani morskim dnom. Vi i ja, da se sretnemo u Štokholmu, na aerodromu, ja vas čuo kako govorite, vi mene čuli i nas dvojica bismo odmah, iako se ne znamo, sjeli negdje i pili kafe. Tako je. I to što smo Bosanci i Hercegovci ne narušava ostale pripadnosti. Ne, dapače. Da vam kažem, ja svoj život doživljavam kao super bogat život. Jer kad ja doživim da za prvi dan Ramazana moje komšije zbjelava, navrate i ubace mi 3 somuna kad počinje prvi iftar, to je neprocjenjivo. I ja sam živio u Njujorku i Washingtonu i kažem vam, tako nešto nigdje ne možete živjeti u svijetu. Hoće li se zatvoriti OHR i otići visoki predsjednik? Jednog dana hoće, sasvim sigurno. Ja se radujem 21. neće. Znači, Dodik i Čović se uzaludili. Jeste, ali vrlo interesantno to. Znate, Njemačka je imala visokog predstavnika nakon Drugog svjetskog rata do par godina prije, kako rekao, formiranja Evropske unije. Ja volio, kako rekao, kada bi ovi ljudi koji govore o ovome svemu malo pogledali tu neku političku istoriju. Njemačka je također imala jedan organ međunarodni koji je imao vrlo sličnu ulogu kako imao OHR ovdje, koji se bavio da vidi da je sve ono, kako rekao, nacizam poražen, da se te stvari ne recikliraju, da se ne vraćaju. Tako da, kako rekao, visoki predstavnici su vrlo česta pojava u politici. Čović, raspravljali su danas par puta, sam to nam rekao, čovjek, recimo Dodik, koji ne priznaje Bosnu i Hercegovinu, raspravlja o budućnosti Bosne i Hercegovine i tako dalje i tako dalje. Čović kaže da je za budućnost Bosne i Hercegovine nekako najopasnije ako Bošnjaci ponovo budu birali hrvatskog predsjednika, člana predsjedništva u predsjedništvu Bosne i Hercegovine? To je problem koji je trebao gospodin Čović iznijeti u Dejtonu. Dejton je zamišljeno, nije zamišljeno da biraju Hrvati, hrvatskog člana predsjednika, Bošnjaci, bošnjačkog i tako dalje. Ovi su ljudi, predstavnici entiteta, prije svega biraju se dvije jedinice. Ja mogu da razumijem da se jedan dio zemlje osjeća, da tako kažem, frustrirano u smislu da oni misle da bi sada Hrvati trebali odabrati svog predstavnika i da ga imaju u predstavništvu BiH. To vam isto, gospodine Kojović, kada se vi bunite što vaš član za predsjednicu naše stranke nije izabran. Što nije naš čovjek legitiman je ovakav i onakav. Čović ovdje fokusira se samo da to mora biti HDZ-ov čovjek i to je očito. On isključivo to želi. Pa da, vidite, mislim isto kod sviju postoji. Banalizirano. Ista neka vrsta rezervacije tog mjesta i tako dalje. I dok god budu postojala 3 člana predsjedništva, mi ćemo imati, kako rekao, taj problem. I mi smo predložili koje je rješenje tog problema. Koje? Da imamo jednog predsjednika koji ima simboličke ovlasti, da se ostale ovlasti prebace na vijeće ministara i da se taj jedan predsjednik bira u parlamentu BiH. Je li to stav naše stranke? Apsolutno. Jeste li iznijeli to Čoviću? Ne samo da je to prijedlog naše stranke. To je jedini prijedlog koji je formalizovan u smislu dokumentacije i papira, predan u protokol i prošao komisijsku fazu i sjedi u parlamentu i čeka pogledan trenutak. Kome je problem taj takav izbor da imamo jednog jedinog člana, jednog jedinog predsjednika Bosne i Hercegovine? Postoji puno. Mislim, ja se uvijek iskreno da vam kažem, kada razgovaram s drugim ljudima, stvarno pokušavam da razumijem njihovu poziciju, da razumijem tačno šta je. Možete li tu razumijeti, gospodine Kojović, kada evo već govorite o tom razumijevanju? Čovićev strah od unitarizacije Bosne i Hercegovine, od toga da građanska država postane Bošnjakista neki ili kako on to naziva. Je li taj njegov strah opravdan prema vašem mišljenju? Ja da vam kažem, ja ne mislim da je opravdan strah, ali ako mogu da ovdje vam kažem jednu stvar. Postoje ljudi koji se boje leta avionom. Ja znam, imam puno prijatelja koji imaju, kako rekao, taj strah. Ja sam iz mog iskustva, recimo, sam shvatio da je potpuno uzaludno statističkim prezentirati da je to najsigurniji oblik transporta na svijetu, kada gleda se na ono, računate po broju kilometara, ne znam... Pređenih, prevezenih putnika. I zaista avioni su najsigurniji. Ali ta činjenica vrlo malo može učiniti pomoći nekome ko se boji leta aviona. Znači, da se tu jedino možete, ako hoćete da pomognete toj osobi, da zadobijete njihovo povjerenje, da im pomognete, da ih, kako rekao, izvatite iz tog straha. Tako da, pazite, hoću da kažem, kada govorite o strahu, to nije jedna racionalna kategorija, nego iracionalna i teško protiv straha možete pravnim činjenicama i generalno. One zavise od povjerenja. Kako rekao, to je jedini lijek za strah. Ima li Čović i Izetbegović bili su u toj nekoj federalnoj koaliciji prije dolaska trojke, čak su se nekada nazivali braćom. I kada nekog nazovete bratom, očigledno je da imate povjerenje u njega. Nakon zadnjeg kraha, SDA nije uspjela formirati vlast, niko nije htio sa SDA i Čović je tada rekao da ga Bakir slagao, izvarao, prevario i sve ostalo. To vas pitam upravo zbog tog povjerenja. Postoji li povjerenje, bar formalno, bar neko partnersko, između Trojke i Čovića? Vjeruje li Čović Trojci ono što nije vjerovao SDA? Pazite, gospodin Čović uopšte ne krije šta su njihove političke ambicije i ciljevi. I vrlo je otvoren i, rekao bi, konstruktivan u vezi toga. On nije uslovio usvajanje zakona o sukobu interesa usvajanjem političkog dijela izbornog zakona. To je ona vrsta pragmatizma koju ja u ovom trenutku u Bosni i Hercegovini jako cijenim u politici. Vjerovatno bi njemu, evo, pričali smo na početku o tome, vjerovatno bi Čovićevoj popularnosti više godilo da je ušao u sukob sa Trojkom oko tog pitanja. Ja vjerujem da je postavio ultimatum. Pa da. I mislim da bi u smislu njegovog političkog rejtinga pred lokalne izbore i tako dalje to vjerovatno donijelo neku, kako rekao, korist. Ja jako cijenim ljude koji su izbjegli da od ovog procesa pregovaranja 3 radne grupe, 3 zakona, koji su radili na tome. I evo, recimo, vi ne znate nikoga iz grupe koja je radila zakon o sukobu interesa. To sam htio da vas pitam. Ko su uopšte te grupe? A pazite, evo, ta grupa je bila uspješna. Mislim, bile su 3 grupe koje su imale isto startnu, kako rekao, moment i ova grupa je uspjela završiti. Mislim, tu su bila je ministrica iz Republike Srpske, Senka Juvić, Igor Bunić, fantastičan pravnik, Staša Košarac, ali ključni čovjek tu je bio ministar Davor Bunoza, koji, znači, to je jedna energija, subota, nedelja, ujutro sjedne u Banja Luku, pregovara, vrati se vamo, mi sjedimo. Znači, mi smo radili zaista jako žestoko i uspjeli smo doći do nekog kraja. Sve ovo ostalo što se događa, mislim, u smislu, ovaj je rekao ovo, Nešić rekao ovo. Prvo što smo sve to već čuli, a to sve na neki način čini mi se da je više neka šarada za javnost nego ono što se stvarno događa. Jer vidite, vi čak i ako ovo, evo, mislim, da vam i to kažem, mislim, to je grozno. Ja neke, ministar Nešić je i sa Schmidtom ulazio u konflikt, pa istraživao njegove ljude, oružanje i tako dalje. Ali kad uzmete i pogledate evropski izvještaj, od recimo 7, 8, 9 stvari koje su važne i pomenute u tom izvještaju, najmanje 2, 3 su iz resora ministra Nešića. Isporučio ih ministar Nešić. To vam isto kao Dodiku je danas najveći protivnik NATO puta. Vidite, ja bih volio, ali je to jedna apsurdna situacija. Pazite, mi imamo sada situaciju u kojoj malte ne ljudi se osjećaju robovi svojih glasača. Oni pretpostavljaju šta njihovi glasači hoće. I onda, kao rekao, zastupaju te radikalne neke teze. Iskreno vam kažem, ja ne mislim tako. Ja mislim da 95% ljudi u cijeloj BiH želi najnormalniji život sa onim normalnim problema koje imaju ljudi u Češkoj, Austriji, Finskoj i tako. Čak smatram da i političari taj proces treba bude obratan. Da političari upravo trebaju da isporučuju... Vi imate političare, medije i generalno ljude na sceni koji žive od konflikta, kojima je bilo genijalno da sad ja nešto kažem o Benjamini Karić ili o Sabiniću, Udićevu, ne znam, ili nekom drugom, mislim, i tako dalje. Nešto zapaljivo, nešto od čega će, kako to kažu, mreže goriti. Ali pazite kako mi društvo pravimo. Kako to društvo pravimo? Pa pazite, mi smo društvo u kome se... Zato mrzim ovo što se događa. Normalizirali smo upotrebu riječi odcjepljenje, disolucija BiH. Mislim, u smislu... Možeš to izgovoriti i ostati živ. Sad bi ja vam rekao, recite nešto, gospodine Kojović, pa da uđete u trending, da se šeruje taj... Kažem, za mene bi sigurno i za vas, i za ovu emisiju bilo, kako rekao, korisnije nego ovaj razgovor koji imamo. Ali mislim da ova vrsta razgovora i razgovora koje smo imali i uspjeha koje smo ostvarili u tim razgovorima i pregovorima će omogućiti ovoj djeci danas, koja imaju 14-15 godina, da počnu razmišljati drugačije o Bosni i Hercegovini. Aha, čekaj, ja imam 14 godina. Možda za 5-6 godina mi budemo u Evropskoj uniji. Mogu aplicirati za bilo koji fakultet u Evropskoj uniji. Idem učiti njemački, engleski, francuski sada da budem spreman. Da, zašto bi išao u Evropu, doći Evropa kod nas? Kada ste pričali o Čoviću, je li ikad Čović u svojim željama, u toj svojoj pragmatičnoj politici u kojoj iznosi sve šta želi, je li spominjao treći entitet? Ne. Ne, uglavnom se, da vam kažem, govorilo o nečemu što bi ovaj model koji ste sigurno vidjeli sa određenim brojem kantona u kojima postoji dominantno Hrvatsko, pa ako taj drugi kandidat koji je Hrvat dobije u tim kantonima, da je onda on... Može li to proći kod vas? Ne. Bojim se da to ne može, jer to je logična konsekvenca, konačna, takvog razmišljanja jeste to da ćemo doći u situaciju da vi dođete na biračko mjesto, da vas neki čovjek tamo pita jeste li vi Bošnjak, Srbin ili Hrvat i da vam onda u skladu s tim da izborni materijal, da vi glasate za svoje ljude. A to je u suprotnosti sa ovim evropskim. Takva Bosna i Hercegovina nije ona u kojoj sam ja ni živio, ni u kojoj mislim živjeti, ali da li se može naći neki model koji će, kako rekao, smanjiti tu frustraciju, a kako rekao, neće ugroziti neke ključne demokratske principe. Ja mislim da je, recimo, izbor članova predsjedništva iz parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine jedan od takvih modela. Ako imate neku neuralgičnu tačku i ako je možete ukloniti, to je ono, svaki hirurg to preferira, kako rekao, u odnosu na neku metastaziranu situaciju. Hoće li, ako nam se otvore pristupni pregovori idući četvrtak, hoće li ta priča, koja je zaista zastrašujuća, kazali ste vi sad, puno puta je do sad ona rečena, zapriječeno, ultimatumi postavljeni, ali zaista se mora uzmati sa dozom opreza u smislu disolucije, odcjepljenja, referenduma i svega ostalog. Ako 21. dobijemo otvaranje pregovora, prestaje li ta priča o trećem entitetu, o odcjepljenju? Pa se ne verujem da prestaje u potpunosti, ali mislim, i ne znam da li će ona prestati. Možda će biti političkih aktera koji misle da je to super priča koju treba nastaviti pričati. Ali vidite, od momenta kada su otvoreni pregovori, kad su dobili odluku o otvaranju pregovora, pogledajte koliko su okolne države povukle sredstava. Srbija čini mi se 8 milijardi eura. Sad je Makedonija dobila 540 miliona eura za obnovu željeznica i tako dalje. Ja se nadam da će onda više emisija biti posvećeno da li ispravno trošimo taj novac, zašto projekti kasne, zašto se ne radi, zašto nismo prešli na drugo poglavlje i to. Da li će biti ljudi koji će i dalje tražiti pažnju javnosti, neku podršku nekim bombastičnim izjavama, o cijepljenjima, o mržnjama prema Bosni i Hercegovini i tako dalje, to čovjek nema, kako rekao, kontrolu. Ali ja se nadam da će se većina javnosti okrenuti ovome pozitivnim stvarima. Ok, dobit ćemo 200 miliona eura za pomoć poljoprivrednicima odmah nakon otvaranja pregovora. Kako da uložimo taj novac? U organsku hranu. Šta je strateški? Krompir, malin, mislim... I pazite, tu ključnu ulogu trebaju da odigraju građani koji će apostrofirati krivce ukoliko se to ne desi. Vidite, ja ih pozivam da to rade. Meni kao građanu treba da smeta zašto ja neću dobiti neku pomoć za energetsku efikasnost, neku pomoć kao poduzetnik, poljoprivrednik. Ne samo to, nego zašto ste dobili samo toliko? Zašto niste dobili više? Zašto ne imate pomoć da uvezete električno auto? Zašto dijete nije pokupljeno svaki dan autobusom državnim da ide u školu? Mislim, ja sam ljut na nas sviju što smo mi 20 godina trpili ništa, da nam daju ništa. Šarena laža. A da 70% uzimaju od plate. Pazite, znači 70%. Mislim da građani, i bojim se da su čak građani BiH počeli razmišljati, ovo također smo malo razgovarali na početku, nije to za nas, to je suviše dobro za nas, ne možemo mi to. Da, ali treba i to razumjeti u smislu ovih 30 godina stajanja, tapkanja. Ja se tako osjećam. Ali kažem, i sam sebi i svima, sad je trenutak da kažemo, ok, čekaj, ipak smo dobili jedno priznanje. Došli ljudi, rekli, napravili ste progres, hoćemo da razgovaramo s vama. Evropska zajednica je najcivilizovanija zajednica na planeti Zemlji. Najcivilizovanija zajednica. Po vrijednosti, sa svim svojim manama. Sa svim svojim manama. I centrima islamofobije, i desničarske, i antimigrantske. Sa svim tim, ona je ipak ima najviše, najboljih ljudi, najboljih politika, najboljih vlada, najbolji pristup, kako rekao, životu i tako dalje. Ja želim da budemo samo dio toga. Imam još puno pitanja. 21. ponovo dan gdje konstantno govorimo o tom četvrtku koji svi s nestrpljenjem čekamo i nadamo se svi zelenom svjetlu. 2 zakona su usvojena, 3. zakon o sudovima nije usvojen, postoje neki nagovještaj iz Evropske unije da će se progledati kroz prste. Gdje je tu zapelo apelaciono odjeljenje suda? Šta ćete vi kao naša stranka, koji je vaš stav? Može li to biti u Banja Luci ili će biti istočno u Sarajevu ili Sokolac se čini se spominje kao neka alternativa? U Banja Luci ne može biti, ali apsolutno smo spremni da tražimo nešto što ima neko racionalno. To Dodik isto zna. U Banja Luci, je li to neka crvena linija preko koje trojka neće preći? Pa, iskreno da kažem, ja mislim da jeste u ovom trenutku. Sasvim sigurno jeste. I ja razumijem da njihovu skepsu Dodika i Čovića prema, kako rekao, sarajevskim institucijama, razumijem. Međutim, ne možemo ići tako. Tako da, vidite, mi smo spremni, čak postoji jedna varijanta da se usvoji ovaj zakon, jer mi smo krenuli u reformu tog zakona ne zbog sjedišta, nego zbog zahtjeva Venecijanske komisije da trenutno imate situaciju da u jednoj zgradi postoje 2 suda, da imaju jednog predsjednika i da imaju jedan budžet. Radi se o 2 sudske instance. Koje se moraju razdvojiti. Koje se moraju odvojiti, funkcionalno. I mi u ovom zakonu predviđamo da apelaciono vijeće ima svog predsjednika, da ima svoj budžet i to je ono što nama treba u ovom zakonu, u smislu evropskih standarda. Ako se nismo u stanju dogovoriti oko sjedišta, hajmo usvojiti ove izmjene oko kojih uglavnom postoji saglasnost, a sjedište ćemo odrediti za 12 mjeseci i možemo staviti u ovom zakonu sada da ne može apelaciono vijeće biti u istom entitetu u kojem se nalazi sud BiH. Kompromis. Kompromis. Rješenje? Prije početka razgovora spominjao sam vam kratko, išao je prilog pa sam vam spominjao američku politiku. Čini li se vama dosta u Evropi, pričali smo, čekamo taj četvrtak, vidjet ćemo šta će biti, apelaciono odjeljenje suda ne može u Banju Luci, to kaže trojka. Kako vam djeluju Amerikanci u ovom trenutku? Pokazuju neku vrstu, čini mi se, odlučnosti koje do sada nije bilo. Ili bar aktivnosti u odnosu na onu inertnost koja je godinama. Mi smo imamo sreću da je u ovom ključnom, krucijalnom periodu Bosne i Hercegovine ambasador Sjedinjenih Američkih Država Murphy, koji je ambasador Murphy, koji jako dobro poznaje Bosnu i Hercegovinu, ima istoriju političkog znanja o ovoj zemlji, zna kako stvari funkcionišu, skoro pomalo i govori naš jezik. I imamo sreću da je on, kako rekao, prisutan. I jako mi je drago da su postali dinamični, da su postali vrlo oštri, da su postali konkretni. Prije se pričalo o sankcijama. Sada ova gospođa je došla prije par dana i nakon... Da, rekao, prošli četvrtak je to najavila, jučer su sankcije. Nevjerovatno, da, to funkcioniše. Je li slučajno? Slučajno, kako kaže jedan moj prijatelj. Ne postoji ništa slučajno. Meni je drago, jer pazite, te sankcije su uglavnom simbolične i one pokazuju gdje su granice, koje su prihvatljive i koje su neprihvatljive. I, kako rekao, stvari funkcionišu. A i ovo ću vam reći. Oni koji kažu da ništa im ne znači sankcije i tako dalje, ja mislim da to baš nije tako. Pitajte ljude, ja ih znam nekoliko koji su pod sankcijama, kada putuju na stranstvo pa ne mogu koristiti bankomat, karticu, pa ne mogu se napraviti online rezervacije za hotele i druge stvari. I tekako je otežan život. Možda oni nemaju neku veliku imovinu, tako dalje, ali pazite, čak i odlazak u Hrvatsku je odlazak na stranstvo. Tako da život postaje komplikovan i to je nešto što vama svaki dan je prisutno. Vi ste svjesni da ste čovjek koga je jedna država ocijenila kao takvog da ga je stavila na neku crnu listu i napravila mu restrikcije. Ne zove se ta lista džaba, crna lista. Da je bolja bila bijela lista, što rekao Čović. Mislite li da će Amerika biti još odlučnija u narednim mjesecima, pogotovo jer su tamo izbori, preko barije? Šta će se desiti nakon izbora? Ja mislim da već mi polako gubimo pažnju Amerike. Mislim da se ona okreće svojim unutrašnjim izbornim pitanjem koje je za Bosnu i Hercegovinu također presudno. Bilo bi poražavajuće da u Americi postane predsjednik čovjek koji je avanturista, nepromišljeni. Pričate o Trumpu? Da, prelama stvari preko koljena bez adekvatnog znanja o stvarima koje prelama. A imamo istovremeno, da vam kažem, izbore za Evropski parlament u kome se očekuje rast desnice i mislim da će ta dva izborna procesa hraniti se između sebe na način na koji okean svojom temperaturom hrani hurikan da postane još jači. I u tome svemu vjetrometini meni je samo bitno da mi, Bosna i Hercegovina, budemo sigurni i da idemo tamo gdje smo krenuli i gdje ćemo, ja se nadam, dobiti uput da idemo 21. Dodika, to sam zaboravio, ponovo njegovu prijetnju. Nema evropskog puta ako Christian Schmidt nametni tehničke izmjene izbornog zakona. Dokle se sa dogovorom? Hoće li to političari uraditi ili ipak, kako mnogi predviđaju, da je izvjesno da će Schmidt ipak posegnuti? Vidite, u ovom trenutku taj tehnički dio izbornog zakona je dogovoren zapravo. Međutim, HDZ odbija da to ide kao prijedlog bez političkog dijela promjena izbornog zakona. Kada kažete dogovoren, to podrazumijeva one skenere? Pa pazite, ovdje se uvijek radilo o jednom, kako rekao, i kod Evropske unije i u ovom dogovoru, čak i u ovome što je gospodin Schmidt planirao ili planira još uvijek da nametne, o jednom pilot projektu koji se treba implementirati na lokalnim izborima, pa se onda analizirati kako je ta tehnika funkcionisala, da bi se onda eventualno primijenili u punom kapacitetu u nekom narednom ciklusu. Sve zemlje koje su uvodile ovu tehnologiju su imale taj takozvani probni dio gdje su jednostavno, gledajući svoju konfiguraciju, telekomunikacija, da li funkcionišu, da li ne funkcionišu i tako dalje. Mi ovdje vjerojatno govorimo o 200 glasačkih mjesta. Mislim da u Bosni i Hercegovini ima oko 5800 glasačkih mjesta, tako da vam dam neki otprilike omjer o čemu se zapravo radi. Ali će biti indikativno, pazite, jer vi ćete dobiti sada elektronski, da tako kažem, rezultat nekog mjesta, a imat ćete istoriju prethodnih izbora. E sada, ako se odjednom nešto na tom mjestu, stvari se uopće ne mijenjaju tako drastično na glasačkim mjestima. Ovdje nešto neštima. Onda ćemo vidjeti, barem ćemo vidjeti koliko nam je sistem bio korumpiran. Mislite li da, kažete da je taj tehnički dio izmjena izbora dogovoren, mislite li da će Čović popustiti? Da bi možda smirio Dodika, da Dodik ne sruši evropski put Bosne i Hercegovine. Pa čak i moram reći to, i predsjednik Dodik je na posljednjem sastanku na neki način urgirao na gospodina Čovića da prihvati usvajanje samo paketa integriteta. Plaši se Dodik Schmidta, čini mi se. Pa, to su možda neke riječi. Ne znam ko se koga plaši, ali mislim, svi naravno smo svjesni drugi oko sebe. Plaše se možda njegove odluke, pa možda bolje daje da mi usvojimo ovo što smo dogovorili nego da... I to je tačno, da je moguće. Govorili smo za kraj. Puno smo tema prošli. Jesmo i trebali smo duže nešto sam planirao. Ali dobro je, mislim, drago mi je da sam dobio priliku. Volio bih kad bi imao taj talent da probudim taj entuzijazam kod Bosanaca i Hercegovaca za ovu radnu akciju svi u Evropu. Jer ove promjene koje nas čekaju, one moraju početi od nas samih. I vi i ja morat ćemo sutra, prekosutra nešto promijeniti malo u svom životu s obzirom na tu činjenicu. Nešto će se promijeniti vjerojatno samo po sebi, tipa da možemo lakše putovati ili da nam je kraće vrijeme na granici i tako dalje. Ali hajte da učinimo svi zajedno, mislim bar ovi koji vole ovu zemlju, da učinimo svi zajedno jedan napor da je stvarno počnemo praviti evropskom. Od bacanja smeća, mislim, do načina koji vozimo, do načina koji se ponašamo jedni prema drugima. Bosna i Hercegovina je evropska država i sada dobit će 21. potvrdu da jeste. I hajte da izađemo iz ove noćne more od 90-ih koja već traje toliko dugo. Znam da su teške stvari, mnoga nerješena pitanja. Ali mora postati jedan dio nas, srce nekog koje pogleda u budućnost i kaže pa bit će to super. Čak ako ništa bar zbog svoje djece ljudi trebaju to uraditi kada pogledaju tu djecu koja odlaze glavom bez obzira. Prelaze granice, spašavaju se nekako iz ove zemlje. Kada, to sam ostavio za kraj, emitovao sam taj prilog Amerikanci koji upozoravaju na Dodikovo djelovanje i da on de facto želi disoluciju, da želi odcepljenje RS-a. Plašite li se vi, gospodine Kojoviću? Kao novinar ste bili akter tih 90-ih godina, slali ste te slike, izvještavali ste o tome što se dešava u Bosni i Hercegovini. Postoji li kod vas bojazan, strah, neizvjesnost? Da kažem, ja zaista ne mislim da su ljudi spremni ići u rat. Da li kažete ljudi tu brate i Dodika? Da li to znači da ne postoje neka grupa ljudi koja želi da proizvede neki incident koji će kreirati neku sigurnosnu situaciju, komplikovanu i tako dalje? Sasvim sigurno. I zato mislim da je neodgovorno to što se radi. Jer jedna je stvar kad vi pričate, kako rekao, izgovarate te riječi. A, disolucija, BiH, mi ćemo se ocijepiti i tako dalje. Postoje ljudi koji to ozbiljno shvate. Uzmu pušku, uzmu, kako rekao, oružje i krenu u sprovođenje tog plana. A vi onda, pa čekaj, nisam mislio stvarno i tako dalje. Da, to je onaj narativ o kojoj sam ja govorio. Treba politika da isporučuje građanima nešto drugo da bi oni počeli da vjeruju to, gledaju, slušaju, a ne ovako da ih lože. Slažem se, ali ja zaista ne vjerujem u to i mislim da su ljudi koji će se držati te ratne priče i toga, da oni stvarno idu u neki fade out, polako idu u istoriju. Mislim, ja volio da se to dogodilo političkom promjenom, da su građani ih smijenili, poslali na taj način u istoriju. Ali znači kako, ako demokratija ne može, onda biologija je neumoljiva. Jeste gledali danas ovaj sukob u Skupštini kantona Sarajeva? Koliko sam stigao, nisam gledao direktno, ali sam vidio po medijima neke reminiscencije sa nekim mojim iskustvima iz te skupštine. Nije bilo ni malo prijatno, mislim. Pa nije, da vam kažem. Ja sam neko koji je doživio nasilje, to fizičko u skupštini. Mislim, to su stvari koje moramo biti zabrinuti. Moramo biti zabrinuti da se takve stvari događaju u jednom organu kao što je Skupština kantona Sarajevo. Hvala vam, gospodine Kojović. Evo, nadam se da će svi građani i pozicija i opozicija, sve politike, taj 21. ako dobijemo to zeleno svjetlo od Evropskog vijeća, da ćemo svi slaviti, jer ima razlog. To je zaživjela evropska Bosna i Hercegovina. Hvala još jednom za ovaj razgovor. Hvala vam. Nastavljamo dalje, poštovani gledalci. Čuli ste, upravo sam pitao gospodina Kojovića vezano za taj fizički sukob koji se desio u Skupštini kantona Sarajevo. Došlo je do drame, ali prave drame, poštovani gledalci, ne preveličavam, i naguravanja zastupnika Harisa Zahiragića i Elvisa Vrete. Prvo su se žestoko raspravljali Faruk Kapidžić-Dija i Elvedin Okerić, da bi se u raspravu uključio i Zahiragić. Krenuo je prema Okeriću vičući šonju jedan. Vreto je ustao da ga zaustavi, a onda je došlo do naguravanja. Zahiragić je za sada jedini, Okerić i Vreto se nisu oglašavali, odlučio podijeliti svoje viđenje incidenta pa je kazao da ga Vreto nije pokušao smiriti, nego je više puta ostvario fizički kontakt s njim, a da je nakon što ga on zamolio da ga ne dodiruje više puta, onda je on bio prinuđen da ga silom s razmjernom onom koja je potrebna skloni od sebe, odgurnuo ga, što se uostalom i vidi na snimku. E sad, da mi ne bismo vama solili pamet, kako se to narodski kaže, pustit ćemo vam snimak, pogledajte, vi prosudite, poštovani gledalci, koji je prvi počeo rat. Pauza. Pustite nek mjesto provodi danas, ja sam danas pripremio za ovu predstavu. Pustite ga. Pustite ga neka predstavu provodi, on je se pripremio za ovo danas. Nastavljamo dalje sa sjednicom Skupštine kantona Sarajevo, gdje smo imali zaista neželjene momente ometanja rada, fizičkog ometanja rada sjednice Skupštine kantona Sarajevo od kolege Zahiragića koji je to i radio. I u prethodnim sjednicama Skupštine kantona Sarajevo, evo vraćamo se sa radom sjednice Skupštine kantona Sarajevo. Uključite zastupnika Zahiragića, ispravka krivog navoda. Ako mogu ispraviti vaše navode koje ste iznijeli u tim ma šta to bilo, uvodnim napomenama, na koje usput rečeno po poslovniku nemate pravo. Dakle, Skupština je prekinuta zahvaljujući tome što je kolega Dević tražio pauzu ispred kluba SD-a, a nakon što ste vi, gospodinu Kapidžiću, oduzeli riječ i na jedan vrlo ružan način pokušali njemu staviti teške kvalifikacije, optužbe na račun, iako je on sve suprotno od toga čovjek koji je predsjednik boračke komisije, koji je bio diverzant, koji je bio dobar borac i pokušali ste ga uvući jedan kontekst koji mu nije pripadao. Tada je gospodin Dević prekinuo sjednicu. A to vezano za fizičko nasilje koje se jeste desilo jer je gospodin Vreto mene uhvatio za gušu i udario me. Nakon što sam ja pokušao vama prići da vam kažem šta mislim o vama, naravno ne da vam prijetim i da vas fizički ugrozim, se desilo na pauzi. To nije razlog prekidanja sjednice, to se desilo na pauzi. To je možda razlog zbog toga što se sat i po nastavak smo čekali, ali to je posebna tema i to ćemo rješavati na drugim mjestima. Skupština kantona Sarajevo nije mjesto za to, a i vi, gospodin Vreto, ako mislite ste snažni, crni pojas Lekvandov, ja vas pozivam i sami, a i ovako ispred kantona Sarajevo, kad god želite, možemo se obračunati muški, a ne kukavički, kada vas 10 napadne mene pred kamerama ovdje. Hvala. Politika na šake. Predsjedavajući Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Kemal Ademović uputio je dva zahtjeva Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Prvi je zahtjev za ocjenu ustavnosti zakona o proizvodnji naoružanja i vojne opreme u entitetu RS. Ademović tvrdi da entitetski zakon krši Ustav države Bosne i Hercegovine i ponovo bi entitet RS da preuzme ulogu države. Neće moći. Drugi zahtjev odnosi se na ocjenu ustavnosti odluke o promjeni namjene šumskog zemljišta i privremenom korištenju šumskog zemljišta u druge namjene Vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Ovo vam je ono kada država, državni delegat, udara na entitet, odnosno na entitetske funkcionere. Predsjedavajući Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Kemal Ademović uputio dva zahtjeva Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Prvi zahtjev za ocjenu ustavnosti zakona o proizvodnji naoružanja i vojne opreme u RS-u. Ademović tvrdi da entitetski zakon krši Ustav BiH i zakon o proizvodnji naoružanja i vojne opreme koji propisuje da dozvole za proizvodnju i remont naoružanja i vojne opreme pravnim licima izdaje Ministarstvo vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine, a ne entitetska vlada. Drugi zahtjev odnosi se na ocjenu ustavnosti odluke o promjeni namjene šumskog zemljišta i privremenom korištenju šumskog zemljišta u druge namjene Vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Mladen Ivanić izjavio da su prethodne vlasti imale bolje rezultate, ali vrata Evropske unije nisu bila otvorena. Evropa želi ovaj prostor pokazati svojim. Bosna i Hercegovina to nije zaslužila. Jedan ili dva zakona koja su doneseni izgledaju pomalo smiješno, poručio Ivanić. Željka Cvijanović učestvuje na Global Baku forumu u Azerbejdžanu, a u izjavi je kazala da se svijet nalazi u napuklom stanju. Ušli smo u fazu krajnjeg nemira. Ono što zabrinjava je apsolutna podijeljenost i odsustvo želje velikih igrača da sjede, razgovaraju i koriste diplomatiju, kako je to nekada rađeno. Nadamo se da će to biti rehabilitovan sistem, navodi Cvijanović. Bivši ministar za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine Miloš Lučić negirao pred sudom Bosne i Hercegovine krivicu za zloupotrebu položaja i pronevjeru u službi. Krivicu negirali i ostali optuženi u ovom predmetu Siniša Papas, Dalibor Šehovac i Mirko Ristović. Početak suđenja biće zakazan naknadno. U bazi Butmira održana zvanična ceremonija na kojoj je zamjenik komandanta EUFOR-a brigadni general Lorenzo Dalmaso iz sastava Oružanih snaga Italije preuzeo dužnost. Italijanski general i prije 25 godina služio je u Bosni i Hercegovini. Sastanak o situaciji u rudniku mrkovog uglja Zenica nakon više od 2,5 sata okončan je bez konkretnog rješenja. Troškovi plata za navedeni period iznose 10,1 milion maraka i veći su od ostvarenog prihoda za 6,8 miliona maraka. Prema pisanjima medija sve upućuje da bi se rudnik mogao ugasiti. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine u parlamentarnu proceduru uputila utvrđen prijedlog zakona o građevinskom zemljištu u Federaciji. Utvrđeni tekst prijedloga zakona, posebno njegov član 4, zasigurno bi mogao izazvati brojne rasprave i pokrenuti uvijek prisutnu temu državne imovine koja još zakonski nije regulisana. U sklopu projekta Stazom sjećanja 11.541 u Sarajevskoj ulici Ferhadija izložene poredane cipele s ciljem odavanja počasti svim građanima glavnog grada Bosne i Hercegovine koji su ubijeni tokom opsade. Hrvatski zastupnici odobrili raspuštanje sabora, otvarajući put izborima. Izbori se moraju održati u roku od 2 mjeseca. Zemljotres magnitude 5,8 pogodio područje u blizini obale prefekture Fukushima na sjeveroistoku Japana. Nakon potresa nije bilo upozorenja na tsunami. Dvadeset četiri vodeće nevladine organizacije za ljudska prava kritikovale su isporuku humanitarne pomoći u Gazu zračnim i morskim putem, tvrdeći da one nisu alternativa kopnu. Nedostatak municije i vojne opreme uzrokovan kašnjenjem američke i evropske pomoći mogao bi učiniti sadašnje linije fronta u Ukrajini vrlo ranjivim. I šta onda? Šta ukoliko ne bude američke i evropske pomoći u naoružanju, oružju, municiji? Institut za proučavanje rata zabrinut je da bi to ruske snage mogle iskoristiti za iznenadni proboj. Kud će Rusi? Čini se da Evropska unija u znanju ili neznanju ne otvara svoja vrata samo za Bosnu i Hercegovinu, već ovakvim potezima i za Rusiju. A ako Rusija uđe u EU vojnički, onda se mi ulasku džaba i radujemo. Nakon što je Vladimir Putin u jučerašnjem intervju za državne medije rekao da je Rusija tehnički spremna za nuklearni rat, te da bi se ako SAD pošalju trupe u Ukrajinu to smatralo značajnom eskalacijom sukoba, oglasio se Kremlj smatrajući da su mediji izvukli riječi iz konteksta. Ovo je bilo namjerno vađenje nečega iz konteksta. Putin nije prijetio upotrebom nuklearnog oružja u ovom intervjuu. Predsjednik je samo govorio o razlozima zbog kojih bi upotreba nuklearnog oružja mogla biti neizbježna. Svi se zapravo da namjerno nisu primijetili njegove riječi kada je rekao da mu nije palo na pamet upotrijebiti taktičko nuklearno oružje u Ukrajini, uprkos raznim situacijama koje su se razvile tokom borbi. Veliku zabrinutost za stanje u Ukrajini izrazio je i generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg, koji je pozvao zemlje članice da ubrzano isporuče dodatnu vojnu pomoć Ukrajini. Ukrajincima ne ponestaje hrabrosti, već municije. Zemlje NATO-a moraju pojačati napore i davati brze rezultate jer će odlaganja dovesti do do stvarnih posljedica na bojnom polju. Ovo je kritičan trenutak. Bila bi to teška historijska greška ako se dozvoli Putinu da pobjedi. Dok pripadnici antikremaljskih milicija upućuju hitne pozive na evakuaciju civila u regijama Belgorod i Kursk, okršaji na rusko-ukrajinskoj granici dosegli su novi nivo. Prema pisanjima ruskih medija, ovi pozivi dolaze u kontekstu prijetnji napada na ruske vojne položaje. Guverner Kurske oblasti izvijestio je da je jedna osoba poginula, dok su 3 ranjene tokom granatiranja ukrajinske vojske. U Gazi ne prestaju izraelski napadi koji su najviše usmjereni na izbjegličke kampove. U posljednja 24 sata ubijeno je 69 Palestinaca, a 110 je povrijeđeno. U napadu na izbjeglički kamp Bureji ubijeno je čak 9 članova jedne porodice. Benjamin Netanjahu poručio je da će Izrael pokrenuti kopneni napad na Rafah uprkos međunarodnom pritisku. Dok se izraelska vojska priprema za nastavak borbi u Rafahu, suočavamo se sa međunarodnim pritiskom koji nas sprečava da uđemo u to područje i završimo posao. Kao premijer Izraela, ja ću odbiti ove pritiske i ući ćemo u Rafah. Izraelski mediji tvrde da Sjedinjene Američke Države žele da Izrael dozvoli da 400 do 450 kamiona humanitarne pomoći dnevno ulazi u pojas Gaze. Uskoro emitujemo i drugi razgovor drugog gosta u večerašnjem BV-u. Jutros oko 4 sata zemljotres je digao na noge građane Bosne i Hercegovine i Crne Gore, čak i Hrvatske. Oni koji su bili budni je zabrinuo, a one koji su spavali je i razbudio i zabrinuo. Snažno je zaljuljao, baš je zatresao, vjerujte mi, svjedočio sam tome ako nije. Imam osjećaj da su svi bili budni, da su svi bili na nogama. Jačina je 5,3 stepena po Richteru. Poslije prvog najjačeg uslijedilo je još 30-ak blažih zemljotresa. Dok jedni tvrde da je opomena, drugi pak smatraju da je u pitanju samo pomjeranje tektonskih ploča. Ono što je sigurno, balkansko tlo se sinoć dobro zatreslo. Federalni meteorološki zavod saopštio je da su se jutros na području Bosne i Hercegovine osjetila 2 zemljotresa, prvi čiji je epicentar bio u Crnoj Gori jačine 5,4, a drugi s epicentrom u Bosni i Hercegovini, tačnije kod Gatskog jačine 3,1 stepen po Richteru. Nakon toga uslijedilo je još 30 manjih udara. Nedugo nakon zemljotresa u našoj zemlji i Crnoj Gori zatresla se i Hrvatska. Predsjednik mjesne zajednice Krstac Dragoljub Manojlović izjavio je da je u Goliji, gdje je bio epicentar zemljotresa u Crnoj Gori, pričinjena materijalna šteta. Kuće su popucale, srušena je štala i oštećeni su krovovi. Kako navodi, zbog odrona koji je prouzrokovan zemljotresom, do ranih jutarnjih sati za saobraćaj je bio zatvoren put prema graničnom prelazu Krstac. Mještani Gacka također navode da je ogromna stijena završila u dvorištu jedne porodične kuće, dok su nekima uslijed jačine zemljotresa ispucali zidovi na kuće, a oštećena je i jedna osnovna škola. S tim u vezi, civilna zaštita ovog mjesta procijenila je da osnovne škole i vrtići danas ipak ne rade. Žrtava na svu sreću nije bilo. Profesor Vedran Subić pojašnjava detalje. Svi zemljotresi koji nastaju na ovom iznimno trusnom prostoru Balkanskog poluotoka, u stvari posljedica kretanja afričke ploče, vanjski deridi koji su posljedica subdukcije su i danas iznimno tektonski aktivni. Oni u stvari prave navlake, odnosno leže po centralnim dinaridima, a njih pratite u regiji južno od linije Grmeć-Zelenara. Upravo tu se nalazi jedna velika rasvjetna zona koja odvaja te, kako kažu geografi, 2 antiklinale dinarida. Ono što je još problem da su ove krešnaške planine izrazito rastresete, pa bi sekundarni zemljotres mogao izazvati mnogo veće štete kada rastresete površinski sloj, koji onda omogućava malo jače odrode, urnise. Pojedini seizmolozi ohrabruju građane i ističu da zemljotresi koje doživljavamo na prostoru Bosne i Hercegovine ne mogu izazvati rušenja objekata. Za kraj Vjesnika emotivna ljudska priča. Priča i o odgovornosti također. 17 010. Jeste li već pozvali ovaj broj? Srce za djecu oboljelo od raka, Hafiz Nedim Botić i 12-godišnja Amera. Djevojčica koja se trenutno bori sa leukemijom ispričat će vam priču o ramazanskoj kampanji. Nije teško biti dobar. Trebate samo imati i znati šifru. A šifra je jednostavna. Pozovite 17 010. Dragi dnevniče, želim ponovo hodati ulicama svog grada. Želim osjetiti onaj divni miris samoume. Želim te povesti sa mnom na svoja najdraža mjesta. Želim ponovo sresti stare prijatelje. Želim sretne trenutke sa svojom porodicom. Dragi dnevniče, ipak imam samo jednu želju. Kažu da zdrav čovjek ima 1000 želja, a bolestan samo jednu. Budite i vi podrška djeci oboljeloj od raka na njihovom putu ka ozdravljenju. Pozovite humanitarni telefon 17 010 i donirajte 2 km Udruženju Srce za djecu oboljelo od raka. S mjesecom Ramazanom počela je i tradicionalna ramazanska kampanja Udruženja Srce za djecu oboljelu od raka. Ove godine glavni lik kampanje je 12-godišnja Amera Malkoč koja vodi bitku s leukemijom. Jedan od učesnika ove humane priče je i Hafiz Nedim Botić. Ovo je tradicionalna kampanja koju provodi Udruženje Srce za djecu oboljelo od raka, koja se sprovodi svake godine baš u mjesecu Ramazanu sa ciljem motivacije ljudi da pozivam na broj 17 010, doniraju 2 km kao podrška i udruženju i djeci oboljelo od raka i njihovim porodicama. Meni je čast biti dio ovoga projekta već 3. godinu. Čast mi je da je Udruženje Srce za djecu oboljelo od raka uputilo mi opet taj poziv. Kampanja Udruženja Srce za djecu oboljelu od raka za kratko vrijeme je dobila veliki broj simpatija širom Bosne i Hercegovine. Ovo je veoma važno zato što je to jedan od načina podrške porodicama koje se suočavaju sa teškim oboljenjem, to jest maligno oboljenje njihovog djeteta. Dakle, bolest djeteta nije to samo bolest djeteta, nego cijele porodice i na kraju i cijelog društva. Naš zadatak je da budemo nekako uz njih, jer je svaki dan novi izazov. Naročito to dođe do izražaja kad su ovako neki posebni dani, kao što je recimo mjesec Ramazana, kad bi svi trebali da borave u krugu svoje porodice, a dječica, nažalost, moraju da borave na odjeljenjima, da primaju teške terapije, dugotrajne hospitalizacije, odvajanje od kuće, od porodice, škole. Nekako prirodno je da se osjećaju usamljeno i da se osjećaju da su sami na cijelom ovom svijetu i da je sav teret svijeta na njihovim leđima. Zbog toga je veoma važno biti uz njih, pružiti im podršku. Kao tvoj prijatelj ne mogu ti obećati da u tvom životu neće biti problema, ali ti mogu obećati da ih nećeš rješavati sama. Ne mogu ti obećati u tvom životu neće biti olujnih dana, ali ti mogu obećati da nećeš kroz njih prolaziti sama. Čuvat ću te u svom srcu i mojim dovama. I to je glavna neka poruka i kampanje, u stvari da budemo uz one koji su u potrebi, a to su i djeca koje su oboljela od karcinoma, koje vode borbu od karcinoma i njihove roditelji. Za kraj svima nama obratila se i malena Amera koja je imala posebnu poruku. Šta bi ti rekao ovako ljudima koji te gledaju, Amera? Trebate uvijek biti pozitivni, misliti lijepo i sretno. Eto, poslušajte savjet. Ja ću ga prvi poslušati. Tako je, poštovani gledalci, budite pozitivni. Hafiz Nedim Botić je upravo naš idući gost. Razgovor sa Hafizom Botićem sam snimao jučer. Odabrali smo Hafiza Botića za ovaj ramazanski razgovor u Bosanskom vjesniku upravo zbog njegove životne priče i on je inspiracija mnogim novim generacijama. Ukratko, Nedim Botić je rođen u Bosanskoj Dubici gdje je završio osnovno i srednjoškolsko obrazovanje. U 8. razredu obolijeva od rijetke autoimune Kronove bolesti koja mu je obilježila život i pazite sada, on je naziva svojom najvećom blagodati jer ga je natjerala na promjenu života. Na Islamskom pedagoškom fakultetu u Bihaću je završio diplomski, postdiplomski i magistarski studij. Nedim Botić je prvi hafiz Kur'ana iz Bosanske Dubice nakon više od 100 godina. Učač prve hafizske mukabele u Ferhadija džami u Banjoj Luci nakon više od 70 godina i student sa drugim najvećim prosjekom ocjena na dodiplomskom studiju u historiji Islamskog pedagoškog fakulteta u Bihaću. Dobitnik je priznanja Univerziteta u Bihaću, IPF-a u Bihaću, Medžlisa Islamske zajednice Bosanska Dubica, Islamske zajednice Bošnjaka u Norveškoj, Fonda Bošnjaci i Merhameta Bosanska Dubica za doprinos i ostvarene uspjehe. Održao je na 10-tine predavanja i seminara u domovini i dijaspori, autor i prevodilac više od 1000 članaka iz različitih oblasti. Korektor je i recenzent na 16 izdanja, prevodilac 8 zbornika IPF-a u Bihaću na engleski jezik, autor jedne samostalne knjige naziva Otvori vrata sreće. Oženjen, živi i radi u Sarajevu. Hafize, oprostite, najavili smo ovaj razgovor u 7:30, ali emisija je uživo. Oteglo se sve to, bilo je dosta tema i moram vam reći, poštovani gledalci, da je bilo zaista zadovoljstvo razgovarati sa jednim takvim insanom. Siguran sam da ćete i vi uživati u ovom razgovoru zbog pozitivnosti koju Hafiz Nedim Botić nosi u sebi, u svojoj duši. Siguran sam da ćete biti emotivni i da ćete iz jednog neobičnog razgovora vezanog za Ramazan, za mjesec, najsvetiji mjesec u islamu, izvući mnoge pouke i poruke u životu. Jedan kratki marketinški blok, a nakon toga više od sat vremena razgovora sa Hafizom Nedimom Botićem. Imao sam spremno, poštovani gledalci, uvodnu najavu, ali nakon razgovora sa mojim gostom, prije samog početka snimanja ovog intervjua, saznao sam nešto što mi je privuklo pažnju i onda sam odmah rekao, žalite se da je teško postiti mjesec Ramazan, žalite se da ste gladni. Sad zamislite kako je postiti mjesec Ramazana, imate samo 15 cm debelog crijeva. Tako je, poštovani gledalci, samo 15 cm debelog crijeva ima naš gost koji je imao tešku životnu bitku u kojoj je uz pomoć dragog Boga, kako on to uvijek ističe, pobjedio. Hafiz Nedim Botić. Hafiz, eselamu alaikum i hvala vam što govorite za FACE. Alaikum selam, Admire, i hvala te na ovakvoj spontanoj najavi i zaista mi je drago što sam ovdje sa tobom i sa ekipom danas i zaista šaljem srdačne selame i pozdrave za sve one koji prate program FACE TV. Morao sam, Hafiz, evo kad ste spomenuli tih 15 crijeva, pričali smo o tom vašem liječenju, o toj bolesti koja vas je nažalost zadesila, ali to želim da ostavim za drugi dio emisije. Hoću da krenemo, Hafize, sa mjesecom Ramazana. Kako je moguće da se najsvetiji mjesec, mjesec koji je vredniji od 1000 drugih mjeseci, postoje razni dokazi i činjenice koje govore o važnosti mjeseca Ramazana. A taj mjesec, mjesec Ramazan, se u Kur'anu časom spominje samo jednom. Pa mislim da je to čak posebnost Ramazana, jer se u Kur'anu ne spominje ni jedan drugi mjesec mimo njega. I ono, svi su drugi mjeseci u jednu stranu, ali Ramazan je posebno istaknut u suri Al-Bekare kao mjesec objave Kur'ana. I najviše se vezuje i za propis posta, jer ajet prije toga kaže ja juher lezine amenu, kutibe alejkomu sijamu, kema kutibe ale lezine min kablikom, lealekum tetekun, o vjernici, propisuje vam se post kao što je propisan onima prije vas, da biste bili bogobojazni, da bi se razvila kod vas ta svijest o dragom Allahu i da u stvari se načini ta životna promjena, da ostaviš neke stvari koje su po tebe štetne, da se ostaviš griješenja i da se što više posvjetiš dobrim dijelima. I onda odmah poslije toga ide ajet šehru Ramadane ledi unzile fihil Kur'an. Dakle, mjesec Ramazan, to je mjesec u kojem je počela objava Kur'ana, dakle, knjige koja je uputstvo čovječanstvu, i onda se dalje ide sa propisima objašnjenja. Ako je neko bolestan, ako je neko na putu, dozvoljava mu se da napusti taj dio dana, ne mora, jer je uvijek je zanimljivo, meni u vjeri drago, evo recimo ja sam iskušan sa nekom bolešću, drago mi je taj osjećaj razumijevanja prema posebnostima insana. Evo recimo, ja sam ove prve dane Ramazana proveo kući, odmarajući, dosta ležeći, jer sam pratio kako će biti stanje, kako će reagovati tijelo, ali ti već imaš olakšicu od dragog Boga da ti ako nisi u stanju ne moraš postiti. To jest ti ako si bolestan, ako imaš neko drugo stanje, ako zahtijeva ti terapiju, ti imaš dozvolu, i ako naravno imaš preporuku stručnog ljekara, pouzdanog ljekara, ti imaš dozvolu da ne postiš, imaš dozvolu da nadoknadiš i tako dalje. I na kraju toga svega kaže Allah dželle šanuhu yuridu Allahu bikumul yusr wa la yuridu bikumul usr. Allah vama želi da olakša, a ne da vam oteža. Jer Ramazan nije došao ono u smislu otežanja sad kako ću da preživim, kako ću bez hrane, bez pića i tako dalje. U stvari ide se na to da ti shvatiš da ne živiš da bi jeo, već ti jedeš da bi živio. I ti se svojevoljno, vlastitom voljom odričeš nekih stvari, to je hrana, pića, spolno općenje, od zore do zalaska sunca, svjesno radi Allaha dželešanuhu, odričeš se nekih stvari i imaš to vrijeme. Ja sam uvijek fasciniran tom činjenicom koliko mi je vremena odlazilo na razmišljanje o nekim stvarima tamo ovamo, a one prave životne vrijednosti jer su mi prolazile i onda se u Ramazanu ti fokusiraš toliko na prave vrijednosti od sehura, kad si sa familijom, pa do iftara, koji su opet sa nekim dragim ljudima, a između toga Ramazan ne znači da život staje, jer život se nastavlja, ti i dalje imaš posao, i dalje imaš obaveze, i dalje imaš bolest, i dalje imaš djecu, djece moraju u vrtić, moraš tamo, moraš ovamo. Ramazan ne znači da život staje, već da život se nastavlja, a ti i pored svega toga shvatiš koliko u stvari možeš da postigneš u tom međuvremenu i koliki je taj neki bereket i u vremenu, i u radu, i u svemu, i šta sve možeš da izneseš. U stvari nekad se zapitaš kako ću ovako, onako, onda dođe Ramazan, ti shvatiš da mogu bez mnogih stvari bez kojih sam mislio da ne mogu. I zadnji ajet na toj stranici je u stvari, pošto je Ramazan i mjesec dove, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ, a kada te robovi moji za mene upitaju, ja sam zaista blizu. To je Allah dželešanuhu kaže. Koliko je zaista, Hafize Botiću, svemogući Bog blizu u mjesecu Ramazana? Jesu li vjernici, oni koji poste, svjesni njegove blizine? Mislim da se to osjeti još prije nastupanja Ramazana. To je nešto, taj neki osjećaj, ja recimo većinu života sam proveo, dakle, većinu života sam proveo negdje tamo daleko od džamije. Nisam nikad mogao zamisliti se vratiti džamiji. Dakle, moj neki povratak vjeri je sa 21 godinom, prvi taj Ramazan, baš u Ramazanu. Ja sam prvi put doživio taj susret sa džamijom, jer sam bio od djetinjstva iskušan, pa sam onda osjetio da mi fali. Znaš kako, bolest nije samo teška. Vi niste osjećali njegovu blizinu u tim trenucima? Osjećao sam, u stvari, nisam znao, jednostavno, ali sam... Možda je niste mogli prepoznati na neki način. Nisi mogao prepoznati, u stvari, ali sad kad vratiš film, shvatiš da, u stvari, ništa u životu nije slučajno i da te sve vodi ka nečemu. I meni je vjera najviše značila u tom smislu nade. Meni je najviše nedostajalo nade da se mojom stanje može popraviti. Jer nekako ja sam od djetinjstva se razbolio, kraj osnovne, početak srednje, krenuli ti pravi simptomi i onda to ide, traje to nekoliko godina i ti nađem se u situaciji, završim srednju školu, jedva i ne znam šta dalje sa sobom. I već tada ja sam počeo razmišljati u ovom životu, je li ovo sve? Je li ovo sve što taj život ima? Mislim, živiš 40, 50, 60, 70 godina i ideš negdje. Gdje idem? Šta me tamo čeka? Evo, ja sam tad bio bolestan pravo, gledam, neko je zdrav, neko hoda, ali na kraju šta god od toga, kako god da si ti, na Maldivima, u Americi, u Bosni, bilo gdje da si, svi idemo na isto mjesto. Gdje idem? Šta idem? I onda sam došao do tog nekog logičnog zaključka, mora postojati nešto. Jer ako ja koji sitan, nemoćan, ako ja imam neke planove u životu, hoću ovo, hoću ono, i da sad svijet sav ide bez nekog plana, bez nekog cilja, ti vidiš da se sve odvija po nekom ritmu, nekom planu, ovo sunce i mjesec vrte se po tačno utvrđenim onim putanjama. Sve što se događa biva Božjom voljom i Božjim određenjem. Jeste. I onda me to, kako je to programirano, a ja nisam programiran. Jer recimo kad si bolestan pa ti budeš fasciniran kad doktori otkriju u tebi, ti nemaš pojma šta se u tebi dešava od procesa, od ćelijskih onih nivoa, šta se sve kreće u ćelijama, pa do ovoga srce kako radi, kako pumpa, kako organi drugi rade, mozak, kako to sve tu funkcioniše, a ti pojma nemaš. Zamisli da sad moram ja da brinem, hajde sad stomak ti odradi to, hajde ti srce ovo, hajde ti jetra ovo, to sve radi. I mene je to, ja nisam znao tada šta piše u Koranu, nisam znao uopšte, ali me to ponukalo, hajde da vidim, i onda malo pročitamo vjerama i tako dalje. I krenuo sam čitati. Čitao sam svašta. I te 2004. Ja sam došao prvi put do Ramazana. To je moje u Bosanskoj Dubici. To je bilo fascinantni događaj, zato jer sam ja kad sam govorio da bolest utiče psihički i fizički, ona zaista lomite fizički i psihički, pogotovo ovako neke teške autoimune bolesti, autoinflamatorne bolesti. U mene je konkretno dijagnoza bila Kronova bolest, ulcerozni kolitis ili jednom skraćenicom IBD. I to su krvarenja, groznice, opće propadanje organizma, mršavost, iscrpljenost, anksioznost, depresija, anemija. Samo da čovjek nikad niste rahat bili. Jeste, bukvalno nijedan dan nemaš odmora. Svaki dan je neka borba i tad još nije se znala moja dijagnoza. Trebalo mi je jako puno vremena da se otkrije. Ali već tada ja sam shvatio da ako mi je duša mirna i ako mi je psiha mirna i stomak je miran. Ali ako je ovo nemirno i ovdje nemir i stomak odmah na to reaguje. Ja sam tragao za nečim što će meni dati nadu da ja ipak mogu i pored ovakvog stanja nešto napraviti od svog života. Jako je teško ti kad ležiš i svi oko tebe nešto rade, prave, ne zavidiš ti njima, ali si tužan malo zbog sebe, jer vidiš da ti onaj potencijal godine idu, a ti stojiš u mjestu. I trebalo mi je nada da ja mogu odatle da odem i da izađem i da opet napravim i pored toga nešto. Vi ste nekako oboljeli u nekim tim najboljim godinama, kraj osnovne škole, početak srednje škole. Tačno kada se odlučujete šta želite biti u životu, šta želite raditi, kreirati i sve. Koliko je teško ne pasti u depresiju u tim trenucima, kada vi vidite svoje vršnjake da žive neke snove, ostvaruju svoje ciljeve, a vi zbog bolesti kojom ste zakovani, ne znam, za krevet, jednostavno ne možete ništa da uradite. Pa mislim da je normalno da čovjek tada ne bude dobro. Jer mi je bilo, meni više neobično da sam ja sada tada nasmijan, naraspetana, svaki dan krvarenja, bolovi, grčevi, ne znam. Mislim da je sasvim normalno, ljudski, da ti osjetiš tegobu, da ti bude teško i da onako malo i psihički potoniš. I tad je jako važna podrška drugih ljudi. Mene je jako teško bilo zatražiti pomoć. I onda sam kasnije, upoznavajući druge ljude sa sličnim bolestima i teškim bolestima, shvatio da jedna zajednička naša karakteristika, zajednička osobina, to je da mi mislimo da sve moramo sami. Ja sam dugo imao taj dojam da sam ja teret. Ne mojoj mami, ne mojoj porodici, njima nikad nisi teret. Ali ja sam uvijek razmišljao, lakše bi bilo mojoj mami da je sin zdrav, nego da ona mora o njemu da brine. I osjetio sam se da sam možda na zahmetu, ja to kažem zahmet ljudima, drugima oko mene, i da oni zbog mene moraju da prolaze neke teške situacije koje ne bi morali da ja nisam tim iskušao. Svemu tome je neka mudrost, jer u stvari ti i pored iskušenja, i pored bolesti, i pored tog stanja ti vrijediš i ti zaslužuješ pažnju i ljubav i bez obzira jesi li zdrav, nezdrav, mislim svako će se od nas kad tad razboliti. Ja sam mislio da bolest je presuda, ali u stvari nije, bolest je samo stanje. Bolest je stanje, ali ti i zdravlje je stanje. Sad mi kroz čitav život ulazimo i izlazimo iz stanja zdravlja u bolest. Nema nikog od nas da se neće razboljeti, otići u bolnicu, morati otići na pregled. A u stvari, ispod toga svega, mi smo ljudi koji vrijede i zaslužuju i pažnju i dobrotu. Meni je, recimo, vjera pomogla, ne, nisam sam reći, bolest mi je pomogla da shvatim u stvari da koliko smo mi svi kao ljudi dosta slični. Jer bolest ne bira. Bolest ne bira ni po naciji, ni po vjeri, ni po porijeklu, ni po čemu. Bolest pogađa sve ljude. I kroz tu našu ranjivost mi se međusobno povezujemo, a kako je izlaz iz te neke, pod navodnicima, depresije, pa ja nisam nikad se stidio otići stručnjaku. Ja sam već tada kad sam bio dijete, shvatio da nešto nije dobro, da mi treba pomoći, ja sam se nisam stidio reći doktorci ovo jednoj, jer nisam ja samo prošao bolest, ja sam prošao i traume, i vršnjačko nasilje, i gubitak oca, i ratna ta neka stradanja i siromaštvo, probleme u porodici, to je bilo prije bolesti. I onda je bolest došla samo kao kidač na ono sve što sam ja prethodno prošao, jer u duši mene tada kao dječaka toliko je bilo tuge i toliko je bilo boli i toliko je bilo usamljenosti i toliko je bilo nekog osjećaja odbačenosti, nekog dubokog osjećaja nevoljenosti. Da je meni u stvari, ja nisam bio bolestan samo za tabletama, ono da mi je trebala terapija, mene je trebala ljubav. Mene je trebala ljubav kao lijek za to moje stanje. Komšija, prijatelja, drugara. Jeste. I onda kad sam, zato se nisam stidio reći, treba mi pomoć, pomozite mi. Nisam se stidio reći, hoću da živim kvalitetno, zašto mi se ovo dešava, zašto kroz ovo prolazim. I ta ljubav ljudi koju sam ja dobio i kasnije i nakon povratka recimo u džamiju, mene je to najviše fasciniralo u džamiji tog Ramazana 2004. u mojoj Dubici, jer sam ja došao tu među njih po prvi put nakon to. Nisam nikad prije ušao u džamiju. I oni su mene dočekali sa ljubavljom, sa prihvatanjem, sa zagrljajem. Ja sam jedva čekao da opet dođem u džamiju. Jer ja sam i dalje bio bolestan, bio iskušan, imao krvarenja, ali nisam više nikad bio sam. A ja sam dugo imao taj osjećaj da ja i moja mama tada smo bili sami. Nisi imao tada, to je i posle rata, pa nimaš osjećaj da se možeš nekome obratiti. Od institucija do ovoga, do onoga. I onda naiđeš na ljudi... Jeste li vi odlazili iz Bosanske Dubice? Ne, ja sam čitav život proveo. Čitav život ste proveli tamo. I u toku rata? Jeste, i u toku rata. I 2003. je obnovljena ta gradska džamija, a ja sam 2004. to ušao u nju. To je prva džamija koja je obnovljena. Jeste, sad su obnovljene sve džamije. Imamo Puhalsku, Gradsku, Čaršijsku i Polje. I ima Mektebu još i tako da... 2003. je gradska, znači prva. I vi ulazite u nju? Ja ulazim u nju 2004. To je bilo meni ono, nikad nisam vidio džamiju. Ovo je na neki način 20. godišnjica Hafiza. Jeste, bravo. To sam baš neki dan razmišljao. Ovo mi je 20. godine, koliko se život promijenio od tada. Ali najviše je ta ljubav ljudi. I kad sam uspio da, to je nagovor supruge Amine, negdje 2015. ja sam po prvi put javno progovorio o onome što mi se desilo. Najviše oko bolesti ne bi bila inspiracija drugima. Nisam nikad razmišljao, jer to je isto, ja sam se dugo stidio sebe. To su neki tragovi vršnjačkog nasilja koje sam preživio. Niste mogli sebe da prihvatite? Nisam. Jednostavno stidio sam se i svog imena, i svog porijekla, i sebe kao sebe, svog glasa, svog izgleda, svojih očiju koje nisu ravne. Pa onda još kad je bolest došla, to je još više razloga za stid. Onda stidio sam se svog izgleda, jako mršav, iscrpljen, slabašan. Nadao sam se nekad da ću ja biti onako... Grdosija. Jeste, da ću izgledati ljepše. Mislio sam ako se to promijeni, ako imam ravne oči, ako imam mišiće, ako imam pločice, ove na trbuhu... Da će vas ljudi prije zavoljeti. Jeste, u stvari nisam tad shvatio da ide to prvo od mene. I to mi je zaista i ta doktorca rekla, kad sam kao dijete otišao i rekao imam taj... Onda je rekla, a šta kad biste vi sebe prihvatili? Šta ako biste vi sebe prihvatili? Možda bi to bilo lakše, u stvari, nego da sad svijet tebe, cijeli te svijet sad prihvati, jer to je ono nemoguće, ali ti sebe možeš prihvatiti. Tek kad sam prihvatio sebe, i svoje oči, i tu svoju priču, i to što sam prošao, i prošlost, i sadašnji, kad sam oprostio, otpustio neke stvari, i onda sam jednostavno osjetio olakšanje i osjetio sam da se diže taj teret koji sam imao na duši. Čak ste to okrenuli na šalu, Hafiz. Pronašao sam negdje neku vašu izjavu kada su vas zafrikavali, zezali zbog vaših očiju, pa ste vi rekli da, jedno oko koristim da čitam jednu strancu Kur'ana, drugo oko da čitam drugu strancu Kur'ana, pa ste tako i Hafiz. Ja sam, nailazim ja na te komentare i dan danas, nekad ljudi se zaivrte kako, šta, i sjećam se, to je bilo jedno, nekad ljudi nemaju takta upitati, on pita tebe direktno, kako si ti s takvim očima učio Kur'an, oči jedno tamo, pa ja kažem, pa ja sam jednim okom učio jednu strancu, drugim okom učio drugu strancu. I onda u stvari od onoga što je pod navodnicima on mislio da je moja mahana, ja sam to predstavio po svoju prednost. U stvari, onda on, pa to nije loše, ali u stvari ti imaš ravne oči, ti imaš blagodat. Ja recimo ne mogu vidjeti 3D. Ja kad odim u kino ne mogu nikad vidjeti 3D slike. A ti to možeš. Ja ne mogu vidjeti dubinu ili nešto, rekli su mi oftalmolozi, nešto ne mogu da vidim. Jer jedno oko uvijek nosi, a drugo ga slijedi. Ne gledam isto vrijeme sa oba oka, već gledam ovako u stvari, ali nije mi dupla slika, ali moraš imati pogled sa oba oka u istovremeno da bi imao tu dimenziju, cjelokupnu tu sliku. Što meni fali. A ta osoba, recimo, ima vid, ima ruke, ima noge, ima zdravlje, ona to ne vidi, ona to ne iskorištava. Izvjerujte da sam shvatio da je teže, upoznao sam prave pod navodnicima invalide, koji nemaju vid, nemaju ruke, nemaju noge, ali koji žive bolje ispunjeni od ljudi koji su zdravi. U stvari, invalidnost nije samo da nemaš ruke, da ne vidiš. Ti ljudi mogu biti invalidi u tom fizičkom smislu, ali da budu potpuno funkcionalni, da žive život punim plućima, a da neko ko je sa očima i sluhom i mogućnošću da priča, da hoda, da putuje, da bude invalid jer je ovdje blokiran. Imam dosta pitanja za vas, Hafiz, ali hoću da pređem ovaj vaš životni put. Nakon tih ratnih dejstava živjeli ste sami sa majkom, otac je preselio. Nisam mogao nigdje da nađem podatke šta je bilo. On je nestao na početku rata, pošto je Dupca na samoj granici sa Hrvatskom. I on je rekao, ja ode, pa ću doći po vas. To je bilo, jel 91. 92. ne znam, nije tačno. To je bilo zadnji put kad sam ga u stvari. Koliko ste vi tada imali godina? Pa ja sam 83. godište, imao sam tada oko 8 godina. Sjećate li se lika vaše? Ja samo pamtim taj jedan osjećaj da mi je tada, do dan danas, ostala jedna praznina u srcu koja mislim da se ne može nikad popuniti. Povećavala se ta praznina? I to je nešto što, kako starim, osjećaš imam osjećaj da mi je tad jedan dio srca pukao. I tek kasnije shvatiš koliko si toga u stvari propustio. Zašto si bio zaklinut? I koliko je toga pitaš se da li bi, naravno, to je vjerovanje muslimana da prihvata ono što mu dragi Bog odredi i vjerovanje da sve ono što se desi u stvari nije moglo drugčije biti, desilo se, to je to. Ali ostaje ta nada i ostaje ta dova. Jer, dragi Bog obećava ponovni susret. Neko taj ponovni susret dobije i na ovom svijetu. Pa se nekim čudom, pod navodnicima čudom, vrati neko za koga si mislio da je nestao, da je mrtav i tako dalje, a neko taj susret dobije na onom svijetu. Dakle, jer ovaj svijet je kratak, on je prolazan, a onaj svijet je vječan. Ja sam to znao spomenuti na mojim... Vraćao sam se sa dženaze jednoj ženi iz Konjica, rahmetli Mirsadi, koja je onako mlada, umrla od karcinoma, a iza nje ostali muž i sin. Vraćao sam se za dženaze, vozio sam se ovim autobusom i tad mi je došla ideja ta za jedan tekst. To je zamisli da budeš uveden u džennetske bašte, da budeš uveden u raj. I sad ti gledaš po raju ljepote, rijeke, dvorci, mirisi, ukrasi. I ti dok to sve razgledaš, neko osjetiš da te neko tapše po ramenu. I ti se okrećeš iza, a kad tamo ta neka osoba koju si izgubio, bez koje si ostao, a koja ti je toliko falila. Zamisli da vidi opet svoju majku, svoga babu, svoju tetku, svoga tetka, svoju strinu, svoga brata, svoju sestru. Njenu, djeda. Jeste, i vidite njega, šta biste mu rekli? Moja prva reakcija je bila, znaš li ti koliko ste imen falio? I sad zamisliš njegov odgovor tamo, ili njen odgovor. I ti si meni. I zamisli tu radost ponovnog susreta, taj vaš zagrljaj, i kad znaš u stvari da se više nikad nećete rastati, nikad nećete sastati, nikad nećete više... Više ništa desiti ružno vama, nema više bolova, nema više ratova, nema više stradanja, nema više terapija, nema više kemoterapija, nema više operacija, nema zračenja, nema ništa. Imaš sad samo sreću tog ponovnog susreta. Vi i vječnost koja je pred nama. I to je nešto u stvari što vjerniku i daje nadu da nastavi dalje. Jer u stvari da smrt nije kraj. Smrt nije kraj, smrt je samo privremeni rastanak. I ja sam to znao, kad prolazite kraj mezara, vi vidite da mene to podsjeća na ispit. mi smo ovdje živi, mi polažemo ispit. A kad ispit se završi, tijelo se vraća zemlji i ti čekaš u stvari, oni čekaju u kaburovima trenutak podizanja i trenutak stajanja. I to oni leže koliko već, a mi samo jedan po jedan idemo tamo u stvari, čekamo svoj red. I onda kaže Allah Đelešanuhu, to je sura Mulk, da je on stvorio život i smrt da bi nas testirao ko će od nas bolje postupati. I da vidi se u stvari kako ćeš ti iskoristiti taj svoj život. Što više činiš dobra, kao što opet on kaže u Koranu, onaj ko bude učinio trun dobra, vidjet će ga, i onaj ko bude učinio i trun zla, vidjet će ga. Ali to se ne odnosi samo na onaj svijet. To se odnosi već i na ovaj svijet. Ti kad činiš dobro, to se tebi dobro vrati, a ako činiš zlo, i to se tebi vrati. Sve što činiš, u stvari, ti šalješ sebi, samom. To se vraća kao bumerang. Ja samo mislim da ljudima nekako nedostaje svijest da razumiju da sve ono dobro koje učine, da im se vrati mnogostruko, a da i ono zlo, da ono nepravda ako nekome učine, ona će im se kad tad vratiti. Možda nekako to meni kao čovjeku koji hoće da to razumije, najteže pada. Nekad se ne vrati tim ljudima, vrati se njihovim potomcima, vrati djeci. Zato jer Ramazan je i mjesec pokajanja i popravka i neki ljudi donesu odluku prije Ramazana, halal ću ljudima, zatrašću halal, zatrašću oprost, da uđem čistih prsa u mjesec Ramazan. I to pokajanje, to su ta stalno otvorena vrata popravke. Dakle, čovjek koliko god da odluta, koliko god da ode, koliko god da zla sebi nanese, u stvari on uvijek ima otvorena vrata da se popravi, da se promijeni. Koliko ima ljudi kojima je rečeno nećeš nikad ozdraviti, oni ozdravi. Koliko ima ljudi kojima je rekao neće od tebi biti ništa, od njih bude nešto. Koliko ima ljudi kojima je rečeno ma kakav on, znaš šta će on, on je propalitet ovakav, onakav, on se popravi, promijeni i postane puno bolji nego ovi što su mu kritikovali. I mi, vjerujte, to mi je nešto čega se najviše i ima puno stvari koje se plaši vezano za taj neki odnos sa dragim Bogom, a jedna od tih stvari jeste brzo donošenje suda o ljudima o kojima ne znam ništa. Ne znam, neko ti priča za nekoga, ovakav i onakav, a ti nemaš pojma o toj osobi, ne znam, vidiš nekoga na internetu, na Facebooku, uslikao se tamo ovamo i kroz tebe prođe nešto. A skloni smo tome. Jes, ili ti recimo vidiš osobu, evo imam jednog prijatelja i on je kupio auto. Auto je bilo onako dobro auto. I ljudi kad su sa strane vidjeli, govorili su vidiš ti, on ima pare, on obrće pare, ovo, ono, vidiš ti kako ono. A ono u stvari, on ne znaju njegovu priču, i zato se lahko ogriješiš, jer taj čovjek ima kćerku koja je teško bolesna. Ona je od djetinjstva invalid. I on mora imati dobro auto radi kćerke, jer će ići na putovanja za Sarajevo i nazad, i on je zbog toga uzeo to auto. Dakle, on je štedio, pozajmio, samo da bi kćerki to obezbijedio. A ti, znaš koliko se ogriješiš tu, u stvari, kakav on, u stvari. Ti nemaš pojma, u stvari, kroz šta ljudi prolaze, a svako vodi neku svoju borbu, neku svoju bitku. Kakva su njihova iskušenja, kakvi su njegovi problemi, šta prolazi kroz njih. I Ramazan je to prilika da sjednemo ovako koja je ti danas i da se upoznamo. Zbog toga i želim, Hafize, da ne pričamo onu standardnu priču o Ramazanu, već da pričamo upravo o tim iskušenjima, tim momentima spoznaje, kada čovjek može situaciju iskoristiti kakva god ona bila i okrenuti, pronaći neku svoju korist, neku dobrobit u svemu tome. Vrati se na onaj vaš život, živjeli ste teško, samohrana majka, veze s vjerom niste imali i onda u 21. godini, ako se ne varam, prvi put ulazite u džamiju, spominjali ste taj odlazak u džamiju. Šta je bio presudni moment, Hafize? Šta se desilo to u vama? Šta ste osjetili? Desilo se, bio je kraj Ramazana, te 2004. I pričao sam o tome već ranije. Ja volim biti brutalno iskren, volim da sam van kamere, ono što sam pred kamerom, volim u stvari da kako ja sad pričam sa tobom, tako pričam i kad se javno obraćam i... Što zna, dragi Bog, nek zna i narod, Hafize. Ja, zato jer nekom je govorio kako ćeš tako govoriti, to je previše intimno neke stvari, ali u stvari pokušaj je da ljudi shvate koliko smo svi slični i koliko u stvari možemo doći u slične situacije, pa ako neko dođe u sličnu situaciju, da ne gubi nadu. To mi je želja u stvari kako čuje za moj neki slučaj, da ne on ne odustane od sebe i da ne odustane od toga da sutra može biti bolje nego danas. Jer najgore je to, zato uvijek govori ta nada, jer ako izgubiš nadu, imaš samo očaj i tad ti dolazi svašta. Vraću sebi ovaj belaj, vraću sebi ovaj belaj. Ja sam upoznao ljude koji konzumiraju narkotike, koji uzmaju razne neke opojna sredstva, koji konzumiraju ogromne količine alkohola. To je bilo neka njihova priča. I kada ih pitaš što ti to radiš od sebe, on kaže nisam sretan. Ima jedna izreka od Tome Zdravkovića, pokojnog, pa kad ga pitaju što toliko pušiš. Veli, ne ubija mene cigareta ko cigareta, već mene ubija ono zbog čega sam je zapalio. Imate čak i onim nekim pjesama pa kaže pijem da je zaboravim. Ljude pitam što piješ, ne znam, pivo, ja ne znam, kaže pa bolje pivo nek tablete. Kad popijem onda zaboravim na problem. Što uzmaš narkotik pa zato opet da zaboravim na problem. A u stvari u tom očaju oni samo bježe od tog problema, guraju ga po tepi. To je pokušaj bijega od stvarnosti koja je previše teška za podnijeti. To je nešto u mojom životu, u meni samom, s čim se ja ne mogu suočiti, preteško mi je. Možda nemam podrške ljudi da kroz to prođem i jednostavno na kraju zamrziš sebe u tolikoj mjeri da ti uopšte više nije svejedno. Kada sve to govorite, Hafize, zbog čega vi niste bili ona osoba koja je otišla da pije, da se drogira, da traži bijeg od svojih problema, bijeg od nesreće, od tuge, od očaja, da zaboravite na sve to, već ste se okrenuli Bogu. Koji je to trenutak, šta se desilo, pa ste vi napravili takvu iznenadnu promjenu u vašem životu, odnosno na onaj život koji ste već živjeli? Pa, teško mi je odgovoriti na to pitanje, jer ja od malena sam onako bio malo povučeniji, malo stidniji i pogotovo nakon tog nekog perioda vršnjačkog nasilja, dosta sam se povukao u sebe, pa sam onako izbjegavao i veće skupine ljudi i nisam se osjećao sigurno, komotno. Obarao sam i pogled, jer mi je bilo stid kako izgledam i nekako se nisam osjećao ugodno u nekom društvu, u tom nekom okruženju i jednostavno tim putem. A pogotovo kad sam kao dijete se razbolio, pa haman što ga da pojedeš, bolite. Mene u stvari, jedan od razloga je bilo to što sam bio bolestan. Ja sam kao, ta bolest ne pogađa samo tijelo, pogađa i psihu, ali u smislu i zaostaješ u razvoju. Pa sam ja onako, meni su ti neki tjelesni procesi bili usporeni. I jednostavno ja popijem vodu, dobijem proljev. I kamo li sad da popijem nešto žestoko, to bi mi bilo katastrofalno. Tako da sam ja bio sa bolešću spriječen od nekih stvari, onda sam moje kakav sam po prirodi, ja jednostavno nisam se tu pronalazio, i onda sam došao do džamije, u stvari neko bi rekao da i to bijeg od stvarnosti, jer ja imam i poznanike koji su onako i ateisti, i kojima je to sve neobično, čudno, koji doživljavaju vjeru kao opijum za narod. To je ti popiješ pivu pa zaboraviš, ti tako odeš u džamiju ili u crkvu pa zaboraviš, kreneš. Ja nisam jednostavno ni prihvatao vjeru. Dakle, ja nisam htio da uđem u nešto dok ja dobro se ne uvjerim šta je to, o čemu to govori, šta poručuje i šta ja kao bolestan mladić mogu od toga da dobijem. I onda sam čitao, istraživao i pogotovo ta dova te jedne noći kad sam, u stvari ramazanske, kad sam dovio, nisam znao da dovim. Ja sam digao ruke i pričao. Nisam znao da je to dova. Srce, iz srca, iz duše. Jest, ja sam mislio da je to neka procedura, ne znam, svašta nešto moraš ispod da ti dovija, doviti može u stvari svako. I Bog se odaziva dovi onome ko je musliman i onome ko je nemusliman. Ja tad nisam ništa ni praktikovao od vjere, a on je opet čuo. I ja sam sutradan otišao u džamiju, mama mi je rekla odnesi vitre, ono. Mama je, znam da je dala 10 maraka, odnesi vitre. Ja odem, ja sam, tad mi je prošlo kroz glavu, evo odgovora na tu dovu. A u dovi sam rekao nešto što me zaista pratilo. Usuo sam srce u to. Rekao sam u stvari da mi je jako teško, da ne znam dalje, ne znam kako ću dalje, ne mogu dalje sam, teško mi je samo, ne znam šta dalje, ne znam, sam sam tako to ponavljao, vrtio, jer sam se, nadao sam se ako ljudi već ne čuju, da će me on čuti. I zaista je to u stvari, sutradan kad sam došao u džamiju, ja došao do vrata gradske džamije, kucam na njih, otvaram i Efendija, glavni imam mečnica Bosanska Dubica, to je Safet Efendija Beganović, a on u trenerci. Ja ne znam, ja prvi put vidim Efendija. Efendija u stvari boravi, on je zadnjih 10 dana u Ramazana, boravi u džamiji itikav. Ja otvara vrata, ja pružam njemu novac, ja kažem Kabul olsu, kažem meni halal olsu, dakle ja to zaobrnuo sam. I on kaže, haj ti otiđi kući. Mi pitam, ja mogu ja doći u džamiju? Kažem, on može, haj kući, veli, okupaj se, uzmi abdest. Ja ne znam šta je abdest. Ali znam, to sam čuo od naroda, abdest je teško uzeti, lako izgubiti. Kako ću ja sad taj abdest donijeti do džamije, to je procedura. Ja odem kući, saperem se sam onom mokrom vodom, hladnom vodom, mokar. Ja u džamiju. Ali sam toliko bio ponosan. Bilo mi stidi reći, mama nije ni znala za to. Ja ušao u džamiju onako u cipelama. Kako sam ušao, jedan mi je čovjek rekao, jedan dedo, pa izlazi gdje ćeš takav, ja i mokar i patiku cipelama unutra. Prešao korak, već nazad izašao. I vjerujte da tad mi je tačno došlo, ja sam ti rekao da ću ovdje fasovati. Ono kad kažemo šeitan i to njegovo djelovanje, kad trebaš otići u belaj, kad trebaš uraditi nešto što nije dobro za tebe, kad trebaš upropastiti svoj život, kad trebaš sebi nanijeti zlo, nemaš nikakvih ometanja. Kad trebaš nešto konzumirati, nemaš nikakvih, to je olakšano. Kad trebaš uraditi neko dobro djelo, kad trebaš nekoga pomoći, kad trebaš otići pod navodnicima u džamiju, kad trebaš postiti, kad trebaš uraditi nešto lijepo, kad trebaš učiti, kad trebaš uraditi, uvijek idu ta otežanja, misli, teškoće, ovo, ono, ma nemoj, kućeš, taćeš, sjedi, odmori. I to je poznato, sa tim se jedino možeš nositi sa tim što nećeš slušati i što ćeš uporno činiti dobro. Ja sam se vratio tog dana u džami i eto, ostao. Sjećam se da sam prvi put tad u životu slušao hudbu. Sjedio sam u dnu džamije i samo mi je jedno prolazilo kroz glavu evo mene, moj Allahu, ja tebi došao. To je bio moj dan. Nisam znao koliko će mi se život promijeniti preko toga. Nevjerovatno. Snagu ste tu, Hafize, dobili. I preko tih ljudi tu. Ja, koliko god, ljudi vide ti si nešto, ne znam, ima nisam ja, vjerujte, ništa. Ništa, pogotovo sam. Od bolnice, koliko se doktori ovdje iz Sarajeva, iz Bihaća trudili oko mene da ja ostanem živ, pa do mojih prijatelja, porodice, okoline, ljudi nepoznatih meni, totalno, koji su stali uz mene, koji su mi jednostavno ohrabrivali, gurali, pomagali, davali mi prilike. Kad bi ja sam odustao od sebe, oni nisu odustali od mene, ja sam im na tome neizmjerno zahvalan. Ja stalno spominjem moju Dubicu, moje Dubičance i nekako me uvijek i tu i pokrenu me emocije. Oni su tog bolesnog mladića tako srcem prihvatili i oni su meni dali tu ljubav koju mene dan danas prati. Ja to njima nikad neću zaboraviti. Zato i taj Dubičanin, Hafiz Botić, postao prvi Hafiz nakon 100 godina u Dubici. I nakon 70 godina prvi ste Hafiz koji je učio Mukabelu u Banja Lučkoj Ferhadiji. Hafize, osjećate li se voljeno od strane gospodara, od strane Boga? Pa, ima jedan hadis gdje Muhammed a.s. govori o tim nekim znakovima kako znati da te Allah zavolio. Pa kaže, kada Allah zavoli nekoga, on pozove Džibrila i kaže, ja sam zavolio toga i toga, voli ga i ti. Pa onda sa Džibrila ta ljubav pređe na meleke, a onda se sa meleka u stvari spusti među stanovnicima zemlje. Pa ta osoba bude voljena i prihvaćena među ljudima. I mislim da mnogi od nas Allah dželle šanuhu voli. U stvari, vrata su pokajanja uvijek otvorena. Šansa je povratka uvijek tu. Da čovjek se preispita, da čovjek se zapita. Najbitnija je taj zapitanost, da malo razmisliš, da malo promisliš o svom životu, da malo promisliš kroz to, o tome kroz šta prolaziš, da ne ideš kroz život zdravo za gotovo, da ne ideš kroz život, evo, idemo dan za dano, pa dokle ide, kotrlja se. Svaki dan je nova šansa, nova prilika da ti osvijestiš ujutro odmah tu zahvalnost. Ja se probudio, mnogi nisu. Ja zdrav, mnogi nisu. Što sam ja zdrav, što sam ja dobar, što sam ja živ, što sam ja ovdje, što sam ja ovdje rođen, što sam ja rođen od oca Šahima, majke Svade, što sam ja rođen u Bosanskoj Dubici, što sam ja tu živio, što si ti, Admire, iz Srebrenice, pa živiš u Tuzli, pa u Sarajevu, pa odakle ti tu. Dakle, ništa to nije slučajno. I onda ti malo razmišljaš, povezuješ te neke kockice svoga života i vidiš koliko u stvari je bilo situacija, mislio sam nema šanse, opet se rješenje neko nađe. Pa onda vidiš izlaz dođe, pa onda vidiš neka iskušenja kroz što si prošao. I mi svi imamo te uspone i padove i kroz to sve da ti shvatiš u stvari koliko je toga moglo poći po zlu, a nije. Koliko puta si mogao pasti, a nisi. Koliko puta je noga mogla poskliznuti, ona nije. I onda da malo razmišljiš o tome šta poslije ovoga. Šta za 10-15 godina, a već sad razmišljam. Znaš, ono, napunio sam nedavno 40 i već ti razmišljaš penzija je sa 65, znaš. I ti već razmišljaš šta će doći na tom put, kako iskoristiti to. Ako nam je ovi političari Hafize ne pomjere dok mi dočekamo tu penziju. Do 67, do 68. Ali evo recimo sa 20 ti nisi svjestan toga, tebi se čini 40 tamo negdje. Ali ja sam pričam sa ljudima sa 80, sa 90, oni kažu kada sam juče došao na ovaj svijet. Tako znači brzo proleti, u trenu proleti i meni je lično najžalije ove sprave. Koliko vremena sam proveo na njoj, nego sa živim ljudima, sa mojim prijateljima, sa porodicom, sa voljenima, sa ljudima, uradiš ono što trebaš i ostaviš. Međutim, koliko toga nama ode, gledamo šta gledamo, čitamo šta čitamo, bavimo se nečim možda tuđim životima, zaboravimo sebe. Zaboravim sebe, ne vidim sebe. I vrijeme je u stvari najveće bogatstvo. Kažu da znak bogatstva nije ono da imaš milione. Mislim, jesi to znak bogatstva, ali milioner, šta ima milioner? Milioner ima priliku da svoje vrijeme iskoristi kako on hoće. Dakle, milioner može razmišljati, stabilan sam, ode ja sad putovati, ode ja učiti, ode ja tamo, ode ja tamo. Posveti se porodici. Može se posvetiti sebi. Ima više vremena. Jest, i to je bogatstvo. Bogatstvo je u stvari vrijeme i mi ga dobijemo. Onako, mislimo da je džaba, a ono nije džaba, ono kažu vrijeme je novac. U stvari, novac je bogatstvo. I novac je bogatstvo, ali i vrijeme je bogatstvo. 2004. godine, hoću samo kratko taj dio da nam se dotaknete te životne priče. 2004. godine ulazite u vjeru, spoznajete Boga, spoznajete sebe, mijenjate svoj život. Kako niste pali, pokleknuli kada ste 2007. i 2008. godine, ako se ne varam, to je bila najteža godina? Jeste. Pa tad se bolest dodatno aktivirala, pošto je bolest, IBD bolesti su progresivne. Bez tretmana, bez terapije, one idu do komplikacija i potencijalno smrti. Znači da osobe koje imaju te bolesti moraju biti strogo pod nadzorom 4 doktora. To su gastroenterolog koji propisuje terapiju, radiolog koji te snima, patolog koji očitava nalaze gastroenterologa i hirurg. Hirurg koji, nažalost, preko 70% oboljelih od IBD-a kad tad završi kod tog hirurga i dođe do odstranjenja crijeva, dijela, manjeg ili većeg i tako dalje. I meni se desilo da su mi se pojavile najteže moguće komplikacije te bolesti. To je bilo od 2007. na 2008. Pojavljio se kolon toksiko, pojavila se abscesi, čitava lijeva strana trbuha. Ti biš je tamo u nalazima, u stvari, od ispod rebara do karlice, to je sve kompletno otišlo u helać, abscesirano, kaheksija, atrofija mišića, svi vitalni neki parametri na minimumu. Jednostavno nisam imao snage da ustanem iz kreveta, da se ovako podignem. Pukla crijeva perforirala, jedno katastrofalno stanje. Situacija je toliko ozbiljna da su vas mnogi već otpisali. Jeste, i danas meni moj hirurg koji mi je tad spasio život, doktor Zovdija Kandić, on kaže meni, evo i nedavno, kako si ti živ? Ovo je veli nemoguće preživjeti. Ali onaj... Kako ste živi, Hafize? Pa, to vjerujte, Božja milost, a potom ogroman trud mojih ljekara. Dakle, ja sam njima zahvalan od onoga koji me operisao, doktora Kandića, pa do anestezijologa, fizioterapeuta. Na klinici za anesteziju sam proveo, dakle, legao sam na operaciju 3. januara 2008. Izašao 28. februara 2008. iz bolnice KCUS. Imao sam oporavljen 48 kg i taj sam cijeli taj period, januar, februar, proveo na intenzivnoj njezi i jedan kraći period na abdominalnoj hirurgiji prije izlaska. Uložili su nadljudski napor, dakle, od čišćenja, previjanja, jer ja sam operisan i onda su oni meni kompletno, dakle, crijeva nisu mi ga zašili, oni su ostavili rupu ovde ovako jednu veliku, koju su oni svaki dan previjali, čistili, obilazili, ja sam bukvalno gledam u šupljinu svog tijela i nosio pelene tako velike i učio iz početka jesti, piti, hodati sa fizioterapeutom, noge pomjerati. Ali ja se sjećam tih fizioterapeuta i tog osoblja, i tog medicinskog osoblja kad se KCUS-a te 2008. Onaj fizioterapeut je bio neki šaljivđija. I on je mene stalno nešto smijavao i on mene podigao da ja hodam. Ja jedva hodam, dakle ja idem korak po korak, a mršav kao grana. Ja idem, a oni svi, oni tamo medicinske sestre i tehničari, oni ovako... Bodri vas. Jest, bravo, bravo. Nisam to nikad zaboravio, taj osjećaj tog ohrabrenja. Bravo, bravo. I ja sam izašao iz bolnice, vratio se gore u krajinu moju. Onda kad sam na prvu kontrolu došao, imao sam 75 kila. Ja sam za vrlo kratko vrijeme dobio 20 i nešto kila, skoro 30, a razlog je bio što je prvi put tada, nakon 10 godina, moje crijevo počelo da radi. Moj organizam počeo da radi normalno. Tih 15 cm što vam je ostalo? Ja. Oni su meni u stvari... Da ti nosiš ileostomu, oni tebi naprave onaj... Šta je medicina danas? Vjerujte, ja stalno ljudima sad govorim, idi na pregled, ranije. Idi na vrijeme dok možeš, idi na vrijeme dok si dobro. Godišnje ti odvedeš auto svoje na pregled jednom i nećeš ga pustiti, ne daju ti ga na ulicu ako nije dobro. Moje tijelo zaslužuje bolje. Recimo, evo, debelo crijevo, karcinom debelog crijeva. Ti, dakle, da bi se razvio, ja sam pitao stručnjake, koliko treba da se razvije karcinom debelog crijeva. Ne ide to preko noći. Treba 10 godina da se pojavi karcinom. To znači da ja i ti imamo šansu jednom u 10 godina da se odemo pregledati. I ako odete, to je neugodan pregled, ali te uspavaju pa ni ne osjetiš. To je ona kolonoskopija. Na kolonoskopiji oni te odstrane onaj polip i u startu ti sasjeće se karcinom. Dakle, imaš šansu u 10 godina jednom odeš, spasiš sam sebi život. I zamisli, dakle, otiđi na pregled na vrijeme. Toliko je to danas uznapredovalo i terapije, i tehnike, i mogućnost. Onda imaš i vrhunski stručnjaki kod nas imamo. Ja sam se u to uvjerio, pogotovo od ljetos kad sam ganjao te neke razne nalaze, pretrage, obišao sam skoro, ja sam to računao, 19 medicinskih stručnjaka, od toga jedno 15-16 specijalista. Sve sam se pregledao. Vjerujte, imamo i dalje vrhunske ljude, vrhunski kadar i dalje dostupan. I evo recimo ovdje kod nas, kafa je 4 marke. Pregled doktora Gornjakovića, vrhunskog gastroenterologa, je 50 maraka. Ja i ti je kod njima negdje da pojedemo picu ili ćevape, mi ćemo sad potrošiti 30, sad pa sad. A ovamo imaš, dakle, nemoj da ti bude ono skupo je... Ako ne odemo Srđanu na taj preventivni pregled, tu picu i ćevape nećemo moći ni pojesti možda nekada. Bravo, a stvari, zdravlje, kažu, skupo je. A vjerujete, bolest je skuplja. Ja mogu preventivno otići, potrošiti to nešto, ali to je ništa. Šta ću potrošiti ako se ne do Allah pojavi bolest? I onda ću dati sve. Daću i kuću, daću, podiću kredit, prodaću auto, uraću sve, a ne do Bog da se razboli neko moj voljeni. Sve što imam i firmu, sve ću ja to riješiti samo da potrošim na liječenje, a onda su troškovi puno skuplji. Zdravlje je skupo, bolest je skuplja. Dobro ste to ukazali. Kako se danas osjećate? Vaše zdravlje? Pa, ja sam... Osjećam se dobro, hvala Bogu. Moram reći da sam prezadovoljan. 15 godina sam dobio ovih zadnjih, gdje sam baš onako... Mi je sve nadoknađeno što sam profulio u onih prvih. Trenutno nisam, pod nadzorom sam gastroenterologa doktora Gornjakovića. Želeo bih njega da posebno pozdravim. Želeo bih da pozdravim svoje druge ljekare, patologe, radiologe, interniste, kardiologe. Imam i čitav niz ljudi za mene. Ovo što vi vidite ovdje sjedi. Čitav niz ljudi je u stvari uložilo svoj trud i vrijeme da bi ja ovdje sjedio uopšte i bio u nekom dobrom stanju. I ja njima se volim ovako javiti i zahvaliti se i spomenuti ih javno. Ne bilo u stvari ponukao i druge ljude da odu opet na vrijeme, ne bilo se spasio nečiji život, da ne čekaš, ne znam, nija simptome i da na kraju krajeva ne trpiš. Znaš, što bi trpio? Ono što je najvažnije, vi se danas dobro osjećate. Živite normalno, terapija neka... Doktor Gornjaković mi je isključio sve terapije, nema potrebe ni za čim. To je inače fascinantno za takvu bolest. Nećete ući u medicinske udžbenike. Pa ne bi baš rekao, jednostavno, spasili su mi život kad su mi odstranili to crijevo prije 15 godina i od tada se, hvala Bogu, bolest nije vratila. Ona je pogodila samo debelo crijevo i u stvari taj ulcerozni kolitis, varijanta tog IBD-a, za nju postoji lijek, jednostavno nezgodan je lijek, ali odstraniti crijevo i nema bolesti. Hoću da završim ovaj razgovor, Hafize, sa par pitanja koja su zaista važna i da sa tim naravno privedemo ovaj naš razgovor kraju. Koji vam je najemotivniji trenutak u životu, Hafize, kada biste morali izdvojiti? Najsretniji, najtužniji? To bi bilo, ima ih više, ima ih zaista više. Ima moment kad sam u stvari, kad sam postao Hafiz Kur'ana, to je bilo 2016. godine, da opišem stvari gledateljima televizije. Šta znači postati Hafiz Kur'ana u Bosni? To je jedan od... Vi ste to uradili, ako se ne varam, ja sam to računao, rekao sam vam prije početka snimanja, mislim za 12 godina. Od vašeg ulaska u džamiju do Hafiza Kur'ana, 12 godina vam je samo trebalo. Pa mi imamo u Bosni i Hercegovini jedan sistem polaganja hifza koji je specifičan u svijetu, jedan od najtežih na svijetu. Inače, tamo u arapskom svijetu, kad ti učiš Kur'an na pamet, ti ideš strancu pod strancu pred svojim učiteljem. Kad završiš zadnju strancu, to je to, ti si Hafiz Kur'ana. Međutim, u Bosni i Hercegovini ima komisija za hifz rijaseta Islamske zajednice i uvjet je, da bi dobio diplomu Hafiza, da moraš proučiti na pamet cijeli Kur'an. U roku od 15 dana, a možeš i manje. To znači da ti svaki dan moraš doći pred njih. Njih je tad bilo 7 u komisiji, danas ih je više, ali uglavnom moraš sjesti pred iskusne hafize, bez ikakvog pomagala i iza podne namaza sjedneš i učiš. Na pamet. Dakle, ja sam učio po 40 stranica dnevno, to je oko sat vremena meni izlazlo i za 15 dana sam uz Allahovu dozvolu uspio da proučim cijeli Koran, to je bilo 2016. godine. I ne mogu vam opisati koliko je to težak ispit, ali tolika mi je to želja bila. To je nešto, to je jedan od najvećih, ako ne i najveći životni san, da uspijem u tome. I dugo sam mislio da ne mogu ovo, ono, želim da se zahvalim mom doktoru Hafizu Dževadu Hrvačiću, koji nije odustao od mene. Iako sam ja imao padova i svašta nešto. Znam da mi je jednom i rekao, veli ti ako ovako nastaviš, nećeš do sudnjeg dana položiti. To je ti to ti je kao sportista kad ima pripreme za neko takmičenje, moraš ući u neku kondiciju. Tako isto i hifz Kur'ana, učenje Kur'ana na pamet, preko njega se ojačava sposobnost pamćenja, sposobnost koncentracije, jer ti jednostavno što više učiš, lakše pamtiš, ali ne pamtiš samo Kur'an lako, pamtiš ti svašta drugo nešto lako. Još ako možete sa dva oka čitati dvije stranice, poštovani gledajte špiri. To je bukvalno kao fitness za mozak. Bukvalno fitness. Ti toliko nabildaš mozak i toliko nabildaš srce, pod navodnicima, da ti budeš ono... I kad sam položio taj ispit, meni je bilo najviše drago zbog moje Dubice, zbog mojih Dubičanaca. Posle 100 godina prvi Hafiz. Jeste. I to je bila ceremonija održana u julu 2016. U gradskoj džamiji, u onoj gradskoj džamiji gdje sam prvi put ušao u džamiju. I to kad sam tad dobio, to je bilo ponos u stvari svih onih koji su me znali, jer su oni znali moj put od bolnice, bolesti i svega, i onda odjednom doživiš nešto i tu pod navodnicima nemaš tele. Tu ti ne može niko pomoći. Ili znaš ili ne znaš. To ne možeš kupiti diplomu, ne možeš. Dakle, moraš proučiti 604 strance i to je to. To zamislim znaš što znači 604 strance. To je ovako... I to je znači jedan od najemotivnijih trenutaka. Jest, i Kur'an je zbog toga jedno od čuda Kur'ana. U stvari da se on može naučiti na pamet. I u stvari svako ko klanja namaz, ko obavlja namaz, mora znati makar suru Fatiha. Dakle, svako mora znati bar nešto. I zamislite sad vi, ja sam to često o tome razmišljao, zamislite ti knjigu neku na bilo kojem jeziku. Hajde sad da je nauči 2 milijarde ljudi na pamet. To je, da bar nešto iz nje nauči, to je... Nemoguće. Koliko je to izvodljivo. I sad, vamo, knjigu koju znaju ljudi koji su i slijepi i koji imaju, recimo, neke sindrome, koji su i bolesti, i koji su zdravi, i koji su mladi, koji su stari, i koji su žene, i koji su muškarci, koji su ovakvi, onakvi. Oni svi nju znaju, to je jedno zaista čudo. I emotivan je trenutak kad sam ja izašao iz te džamije, moja mama me leti u susret, pa me grli tamo. Meni je drago što sam živ, što sam ostao živ nakon te operacije, jer ćemo mi svi svakako otići odavde, ali mi je drago što sam ostao iz 2 razloga. Drago mi je što je moja mama živjela dosta, toliko je tuge bilo u mojoj mami i toliko je njoj srce puta bilo slomljeno i ona je gledala tog svog sina kako on propada iz godine u godinu i njena najveća želja je bila da on jednog dana bude dobro. I kad je ona dočekala to da se ja vratim živ iz one bolnice, iz onoga svega i da ja onda da se preko nje usreći mama, da se preko mene usreći mama, me to doživljava kao najemotivniji trenutak. Jer mislim da se nju nikad neću moći odušiti, ona je svoj život posvetila meni. Ona je život svoj posvetila bolesnom sinu, nadajući se da će on nekad biti ono nešto što ona nije mogla ispleta iz onih okolnosti. I ona je uvijek davala prednost meni nad sobom. Dakle, moja mama je od hrane, pića, novca uvijek na sebi štedila, uvijek od sebe odvajala u stvari da bi ja bio dobro. I ona mi je zbog toga drago. I drago mi je zbog moje Dubice, gdje god odem ja o njima pričam, o tim ljudima, pa ih promovišem. A inače sam završio Islamski pedagoški fakultet u Bihaću i tu sam i magistrirao baš prošle godine na temu emocionalne inteligencije. Bio sam najbolji student prvog ciklusa studija. 9,75. Jeste, bravo. I bio sam također i najbolji student drugog ciklusa studija. I 9... Tu sam povrabašio. Na drugom ciklusu studija je 9,75, a na prvom je 9,58. 9,58. Mi slušamo kad pričate o majici, svjesni smo toga da se roditeljima, majkama, očevima nikad ne možemo odužiti. Koliko iza jednog uspješnog čovjeka, a to ste vi, Hafize, kažu da iza uspješnih ljudi stoje žene. Amina, vaša supruga. Koliko ona znači vama u vašem životu? Pa, Amina znači neizmjerno. Zato jer je ona mene isto prihvatila. Imao sam tu blagodat, imam tu blagodat da me ljudi prihvate kad ja sam sebe ne prihvatim. Amina mene prihvatila, tada ja se dobro sjećam kad su se mi upoznali. Opet preko interneta. Nisam imao ni zuba, bukvalno nisam opredio zuba nikako. Bio operisan, siromašan, sa dijagnozama, sa traumama, sa ovim, sa onim. Ona je opet to mene preko prihvatila i podržala me. Ona je bila meni i poticaj i inspiracija i motivacija na cijelom ovom putu. Ja se nadam da sam ja njoj bio to isto. Jer u braku ona je uspjela, ja sam svjesno žrtvovao neke stvari da bi Amina isto uspjela na svom putu. Jer je ona, mi kad smo se uzeli, ona je upisala fakultet. Prvo je upisala SSST, Sarajevo School of Science and Technology, i prvu godinu išla na međunarodne odnose i diplomaciju. Imala je prosjek preko 9, pa se ona prebacila na fakultet islamskih nauka i to je išla 4 godine redovno. 2 godine zaredom je dobila priznanje Federalnog ministarstva za obrazovanje i kulturu kao najbolji student fakulteta, za izabran od fakulteta, i na kraju bila i zlatna značka Univerziteta u Sarajevu sa prosjekom 9,8. Pa je onda upisala magisterski studij, upravo iza Bajrama, ako Bog da brani, magistersko zvanje, isto na engleskom jeziku. Pa je onda, podržavao sam joj na putu Hifsa, da i ona postane Hafiza, da na putu i njenog posla imali smo mi tu i nekih iskušenja zdravstvenih umeđu vremenu, s koja smo isto zajednički prošli. Ona je mene prihvatila sa mojim stanjem. Ja sam njoj bio podrška u njenim borbama i mislim da ne bi bio ni blizu ono što sam danas da nije ona na mojoj strani, i nadam se da sam ja isto tako njoj značajan koliko ona meni. Divno govorite o supruzi i to je zaista lijepo čuti. Za kraj razgovora sam ostavio i priču o tome kako vi sada pomažete osobama koje su u potrebi, koje su bolesne, traže izlečenje. To je, vidjeli smo jednu ramazansku akciju Srce za djecu oboljelu od raka. Vi i djevojčica Amera, mislim da ste u glavnoj ulozi. Pa, hvala tebi, Admire, prije svega i FACE TV-u, što se izdvojili ovo vrijeme za mene. I da spomenim ove neke stvari, pogotovo ramazanska kampanja Udruženja Srce za djecu oboljelu od raka, to je nešto za što sam ja zaista srcem vezan. Ovo je 3. godina zaredom da sam ja dio te kampanje. Srce za djecu oboljelu od raka je jedna poznata organizacija iz Sarajeva. Ja je stavljam u rang Pomozi BA po pitanju ugleda u narodu, povjerenja i transparentnosti, i jednostavno ljudi vole, ljudi cijene. I Srce za djecu ima jednu kampanju koja se provodi svakog Ramazana. Skupljaju se donacije za podršku djeci oboljeli od raka, njihovim roditeljima, i podrška projektima koji njima pomažu. Jer karcinom je jako teška bolest koja zahtjeva teško liječenje, ali se ne završava liječenjem. I Srce za djecu oboljelo od raka, svi ljudi koji rade oko udruženja, koji su uposlenici, oni su svi ili sami kao dijete prošli rak, ili su imali dijete koje je prošlo rak. I to su ljudi koji su srcem, zaista srcem tu. I kad prođe karcinom, kad ozdravi dijete, potrebne su stalne kontrole. I postoji veća šansa da imaš neke druge probleme zdravstvene, da se jave zbog teškog tretmana, da se jave problemi sa, ne znam, neplodnošću, sa pojavom drugih tumora, drugih bolesti, trajnog invaliditeta itd. I onda Srce za djecu pokušava da bude uz tu omladinu, da ih ne ostavi same i posle izlaska iz bolnice, pa se pružaju tu projekti psihosocijalne podrške, podrška zaposlenju, stipendiranja i svašta nešto. Mobilni tim koji, recimo, obilazi na terenu djecu i roditelje. I ove godine glavni lik kampanje jeste djevojčica Amera Malkoč. I ja bih želio da Maksu zeo ovako poselamim i Ameru, i njenog babu Muamera, i njenu mamu Amelu, i njenu sestru Anelu, i brata Kana. Zato jer je to, upoznali smo se kroz ovo, ja sam oduševljen bio tom djevojčicom. Djevojčica je, inače, čitav život bila zdrava, i inače trenira karate 12 godina i ima zeleni pojas karatea. Prošle godine vratila se s jednog treninga kući i majka primijeti nešto neobično, da se ispod pazuha i na preponama iskočile kvržice, otekli limfni čvorovi. Odu, naravno, doktoru, pretrage, kontrole, ovo ono, i ustanovi se leukemija. otkrije se leukemija, rak krvi, ima i tu i dobra vijest. Dakle, koliko je medicina uznapredovala. Da je nekad procenat uspješnosti liječenja leukemije u BiH bio oko 5%, 5 do 10%. A sada, u stvari, u Sarajevu, na pedijatrijskoj klinici odjel hematonkologije, preko 90% djece oboljele od leukemije potpuno ozdravi. I prognoze za Ameru su preko 95%. Znači ona, ako Bog da, ozdraviti. I Amera je glavni lik i ja bih samo da spomenem ljude koji rade, dakle, scenario, režija, snimatelj, to su naš Radoš Jovanović i Mateja, Instagram profil Light Without Heat. Radoš je jedan majstor zanata, jedan vrhunski profesionalac koji je, bez njega ta kampanja i vizual ne bi bio nikako isti u stvari. On radi i za Dino Merlina i za brojne ove poznate ljude, jer je vrhunski, dakle, vrhunski. Spomenuo bi i Atifu Buldić-Bešić, ona je PR menadžer Udruženja Srce, ona organizuje tu kampanju. Kampanja je pokrenuta prvog dana Ramazana zvanično, tad je izašao prvi video, a zaista jako dobar odziv ljudi. Taj video je sad prešao danas, kad snimamo ovo, on je prešao 860.000 pregleda za 2 dana. U jednom danu je prešao 700.000 pregleda na Instagramu, komentari. Ja bih pozvao ljude da odete na stranicu udruženja Srce za djecu oboljelu od raka, Facebook, Instagram. Tamo ćete moći pogledati ta videa gdje sam ja neki dio toga svega. I naravno moćete donirati 2 km, to je pola kahve jedne sarajevske, pozivom na broj 17 010. I to je ono što bi ja ukratko htio da kažem o toj kampanji. Uglavnom posjetite stranice na Facebooku, na Instagramu Udruženja Srce za djecu oboljelo od raka. Tu ima i moj profil, jer sam ja u četvrtak stavio neplanirano taj jedan video sa Amerom koji je postao viralan. Nije mene do pregleda kao do mene. Ja mislio sam se zasitio, mislim, sve te neke svoje ciljeve što se tiče pregleda, lajkova, to sam... Meni je drago zbog Amere. Drago mi je zbog te djevojčice, drago mi je zbog njenih roditelja, drago mi je zbog Udruženja Srce, da je priča odjeknula regionom i da je onda puno... I drago mi je zbog ljudi, Hafize, koji su to prepoznali. Jeste, i ljudi su zaista velikog srca, koji su velikog srca prema tvoj djeci. Znači, bez ikakve štednje, bez ničega, oni pozivaju, zovu, komentarišu, pišu. I to je u stvari najveća podrška djeci, jer mi ne možemo preuzeti njihovu bolest na sebe. Ali možemo olakšati, naravno. Hafize, vi ste inspiracija. Hvala tebi, Admire. Hvala vama. I evo samo za kraj, molim vas, jedna poruka svim, prije svega mladim ljudima u Bosni i Hercegovini. Nek to bude i ramazanska poruka, poruka u mjesecu milosti, u mjesecu oprosta, u najsvetijem mjesecu kod muslimana. Šta da oni urade sa svog života, kako da se ponašaju, šta da im budu ciljevi, da im budu snovi. U najkraćim riječima što možete, kamera je vaša tu i slobodno recite im, jer zaista vas ljudi, posle svega, posle ove vaše priče, ljudi vas gledaju kao inspiraciju i pomno slušaju svaku vašu riječ. Htio bih samo na kraju da vam kažem da nemojte nikada odustati od sebe. I nemojte nikada virtualni svijet da zamijenite za stvarni. Stvarni život, stvarni ljudi, vaša porodica, roditelji, prijatelji, to je ono što nema zamjenu. Mi možemo izbrisati aplikaciju sa telefona, ali ljudi su ljudi, ljudi su prava vrijednost. I jednom kad odu, kad nestanu, kad se razbole i kad im se nešto desi i shvatiš u stvari koliko je bilo lijepo što ste bili zajedno. Ja često pričam o toj nafaci. A nafaka je u stvari da imaš nekoga da te voli i da nekoga voliš. Nafaka je da imaš s kim podijeliti i tugu i sreću. Nafaka je kad si zdrav i kad su zdravi oni koji voliš. I ja vam to svima od srca želim. Želim vam da ovaj mjesec iskoristite na najljepši način, da vam on bude najljepši Ramazan do sada i svaki naredni da bude još ljepši. I naravno i posle Bajrama da se nastavimo družiti, da se nastavimo voljeti, da se nastavimo podržavati, da budemo jedni podrška jedni drugima na svaki način. I onda je život u stvari puno ljepši. I nemojte odustajati. Poštovani gledalci, ja ću na sve ovo dodati samo jednu rečenicu, i to ponovo Hafizom. Kada sve ovo poslušate, cijelu ovu životnu priču Hafiza Nedima Botića, onda sigurno znajte da niste ni svjesni koliko problema nemate.